Nastavljamo s radom i to sa iznošenjem stajališta u ime Kluba zastupnika i nezavisnih zastupnika. Sada je na redu Nezavisna lista mladih, gospodin Ante Pranić, izvolite. Hvala uvaženi potpredsjedniče, kolegice i kolege, danas se sastalo krovno udruženje europskih poljoprivrednika sa predstavnikom Europskog parlamenta za poljoprivredu gdje su iznijeli niz mjera i zahtjeva s ciljem razvoja samoodrživosti poljoprivrede na razini EU, a i mi smo dio toga, ali vidimo da se trenutno u Hrvatskoj ova Vlada i resorno ministarstvo koje je vezano za poljoprivredu baš i sluha nema za naše poljoprivrednike, odnosno ova kriza je pokazala dvije stvari, prije svega da je Hrvatska nije samodostatna po poljoprivrednoj proizvodnji, a drugo da zelena mafija u Hrvatskoj može raditi apsolutno što je volja i što želi i nitko njih ništa ne može napraviti. Nije normalno da jedan proizvođač, mali OPG-ovac, proizvede na području grada Vrgorca jagodu i danas je proda za 23 kune, a ista ta jagoda završi na zelenoj tržnici u Splitu ili Zagrebu po 50 kuna. Zbog raznih prekupaca, razne te zelene mafije koje nitko ne može stati u kraj i nitko ne može zaštititi ni proizvođača, ni krajnjeg potrošača. I što radi Državni inspektorat? Apsolutno ne radi ništa. Jer da radi, da nadzire zelene tržnice, znalo bi se kako, tko i pod kojim uvjetima dobiva prostor na zelenim tržnicama, ulazne račune roba od OPG-ova i tada bi mnogi trebali objasniti čemu razlika maltene od 100% od polja do krajnjeg potrošača. Što se tiče same samodostatnosti naše poljoprivrede, upucali smo milijarde kuna u prošlom razdoblju u sektor poljoprivrede, a danas apsolutno nismo spremni nahraniti Hrvatsku i umjesto da ova kriza otvori oči mnogima i da usmjerimo veća sredstva, ali u realne i održive projekte koje će pomoći našim poljoprivrednim gospodarstvenicima, malim poljoprivrednicima, da njihov konačni proizvod bude imao veću jediničnu cijenu, mi opet ne radimo ništa. Nijedan distributivni centar nije sagrađen na razini Hrvatske, odnosno nije ponuđen izvor financiranja proizvođačkim organizacijama. I umjesto da usmjerimo određen novac iz vlastitog proračuna, mi opet čekamo europska bespovratna sredstva. Pa koliko ćemo mi čekati ta sredstva i kome će ono u konačnici biti usmjereno? Jer ako se ovako nastavi odnos prema poljoprivredi, normalno da će mnoge oranice biti i dalje zapuštene. Trebamo promijeniti niz zakonodavskih regulativa što se tiče malih poljoprivrednika, znatno olakšati osnivanje proizvođačkih organizacija, omogućiti razvoj infrastrukture u obliku distributivnih centara, trebamo omogućiti iz vlastitih izvora financiranje sustava kontroliranih navodnjavanja, jer se i tu nalazimo kao članica EU na poraznom zadnjem mjestu. I onda a vidimo da je danas svima puna usta upravo poljoprivrede i važnosti poljoprivrednika. A dogodit će se situacija da će u jesen Hrvatska biti gladna. Zbog ovakvog odnosa prema poljoprivredi zadnjih 30 i nešto godina. Ulupane su milijarde kuna u nekakve poticaje, bez ikakve kontrole, i uništen je onaj mali poljoprivrednik u ruralnom prostoru Hrvatske. I onda se pitamo zašto se prazni Slavonija, Gorski kotar, Lika, Dalmatinska zagora i sve ostalo. I umjesto da ovu krizu gledamo kao priliku da pomognemo tim ljudima, da ti ljudi mogu plasirati svoje poljoprivredne proizvode na tržištu, mi apsolutno ne radimo ništa. Izmijenili smo jedan, dva zakona trenutno u ovoj krizi koje se odnose upravo prema poljoprivredi. I nama je svima, gledamo pojedine župane kako se hvale, svima je važna poljoprivreda odjednom, a isti ti župani nisu sposobni zadnjih 10 godina
napraviti sustave navodnjavanja polja jer je to u ingerenciji županija. Čemu postoje župani? Čemu postoje županije? Zbog čega recimo nema ni jedan sustav navodnjavanja u Splitsko-dalmatinskoj županiji, u Šibensko-kninskoj, u Zadarskoj? Tko je za to odgovoran? Oni čijem je ingerenciji upravo ti projekti. To su županije. Nemaju smisla. I potrebno ih je apsolutno rasformirati. Hvala lijepa. Sada je na redu ispred kluba HNS-a gospodin Čuraj. Nema ga. Sada je ispred Mosta nezavisnih lista gospodin Bulj će imati svoj nastup. Izvolite. Hvala. Poštovani građani, kolegice i kolege. U Hrvatskoj ova kriza je razobličila sve loše politike. Ova kriza je pokazala kako je od narođene hrvatske vlasti u biti su sad otkrile taj organ ispod kojega su se oni krili svojim farsama, svojim maglama, i gdje pogledamo vidimo te njihove dimne zavjese, da su bile samo, moramo čak reći ne dimne zavjese, nego sapunice, baluni od sapunice. Ja bih odmah također, a to uvijek naglašavamo, poglavito mi iz ruralnih područja, rekao da sve ono što se nije radilo i ono na što se upozoravalo godinama i ono što se zaboravilo, a u biti na ruralnim područjima je ugašena nada. Znači, jednostavno je prekidač ciljano da bi se pogodovalo poglavito određenim lobijima, da bi se pod ovim svjetlima obmanjivao narod i naravno kroz ogromnu medijsku promidžbu. Što se tiče same poljoprivrede, poljoprivreda je najbitnija grana. Hrana je jedna od najbitnijih grana uz sve ostale, ali ipak hrana je osnova života, voda, energetika. Sve te tri stvari u Republici Hrvatskoj postoje i mogućnosti i resursi i potencijali, međutim je činjenica da kad pogledamo hrvatsku poljoprivredu, samo to neobrađeno zemljište i 700.000 hektara, kad pogledamo 400.000 državnog zemljišta, i da u dvije godine, 20 puta je u stvari minjan zakon o poljoprivrednom zemljištu, za njih je pred dvije godine, od 400.000 kvadratnih metara niti 1% nije podijeljeno poljoprivrednog zemljišta. Dao sam u proceduru hitnu zakon o izmjenu zakona o poljoprivrednom zemljištu da se napokon podijeli zemljište hrvatskom seljaku, hrvatskim OPG-ovima i da se napokon počne obrađivati. To nije prihvaćeno. Naravno da problem javne uprave, to jest problem funkcioniranja lokalnih, županijskih i državne vlasti je vidljiv. Vidljiv je iz više razloga, zato što je sad izašlo na vidjelo da županije su nepotrebne. Trebaju gasiti. I ako iko ima šansu, to ima ovaj Sabor. Sve što je valjalo i donekle što je bilo organizirano, to je uništeno. Domove zdravlja su doslovno i zdravstvene usluge su doslovno ne prepolovljene, nego zdravstvene usluge su doslovno uništene. Doslovno. I korona kriza je pokazala koliko je značajni ti domovi zdravlja, hitne pomoći koje su bile organizirane. Ali nikoga nije briga. Šta je bitno? Bitno je da županije imaju domove zdravlja pod svojom kontrolom i da te iste županije u biti zapošljavaju činovnike unutar domova zdravlja. Pa tako pija bio Prepetrc, sada je misto njega Rađa bio njemu savjetnik, sada je njemu savjetnik, a uništeno sve. 6 mjeseci žene čekaju u mojoj Cetinskoj krajini da se upišu na ultrazvuk dojke. I taj dan bude red, jednom onako 6 mjeseci, bude red, ajme, guše se u redovima. Pa amo ukinuti stacionar. Pa kolega Bas Sić, amo ukinuti rodilište. A dođu na alku, ko će trka alku? Mislim, jednostavno, iz te perspektive nije se dobro radilo i to je taj demografski pad. To je taj demografski pad koji je najgori. I na kraju bi samo rekao, korona kriza nam je otvorila oči, ali i nadu da se može drugačije i mora drugačije. Da je uvrede koje sam dobivao, da bolje da te Zagora nije rodila, čobane, i tako, da sam nema ponosa na te uvrede, jer dolazim, seljak sam,
i ušao sam u politiku baš zbog tih ukravaćenih figura koje su uništile Hrvatsku državu. Na kraju bi se osvrnio, a i danas sam i jučer sam, na temelje Hrvatske države, nakon izjave uhititi, locirati, transferirati, isporučiti Vladimira Šeksa. Nakon izjave Nenada Stazića da 45. godine nikada nije završio, da 45. pobjednici nije završio svoj posao, da je trebalo još pobiti Hrvata. Nakon izjave, nakon 2017. gdje je Šarafciger koalicija Andreja Plenkovića, Vrdoljaka i Pupovca skinula ploču 11-orici junaka. I jučerašnje izjave Zorana Milanovića u ovoj krizi, koji trebamo biti složni i zajedno, da treba skinuti ploču i baciti u smeće, je krajnje žalosno, sramotno, ispod svake razine, i ovim je činom Zoran Milanović nastavio politiku Kolinde Grabar-Kitarović, Vladimira Šeksa, Andreja Plenkovića i svih onih koji se izrugivaju sa žrtvama uslovno u predzborne svrhe. Hvala lijepo. Sada je na redu gospodin Branko Bačić, koji će iznijeti stajalište u ime HDZ-a. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Slušajući i danas i malo prije i jučer, svih ovih dana, prijatelje iz oporbe, ja uistinu ne znam jer mi živimo u istoj državi. Svjedoci smo da je svijet, da je Europa, da je Hrvatska do sad nezabilježenoj krizi. I kad je u pitanju svjetski zdravstveni sustav, prokazuju i to velike države, položaj, djelovanje i način svjetske zdravstvene organizacije. Države koje smo ovdje u ovom Hrvatskom saboru pokazivali kao primjer funkcionalne, reformirane države, kao države sjajnog gospodarstva, visoke demokracije, organiziranosti zdravstvenog, mirovinskog, radnog sustava, su se pokazali upravo u ovoj krizi, a kaže jedna poslovica da se na muci poznaju junaci, da sve te države koje su nam bile primjer, na koje smo se pozivale, nisu na krizu s kojom su se i one prvi put susrele znale odgovoriti na način kako je to odgovorila Hrvatska. I da se Hrvatska u sve svoje probleme koje ima, u sve svoje tranzicijske probleme koje smo naslijedili kao suverena država, u sve probleme s koje smo se susretali s Domovinskim ratom, u sve ono kroz što prolazimo kao država koja je prošla tu tranziciju, se pokazala kao iznimno funkcionalna država. I kolega Bulj, da, i u zdravstvu. I u zdravstvu. Koliko god smo napadali sve moguće vlade, sve moguće ministre, kako nismo reformirali zdravstvo, kako imamo skup zdravstveni sustav, kako je taj zdravstveni sustav često puta sam sebi svrha, s druge strane, s pravom smo mogli, kako ni liječnici, ni medicinske sestre, ni zdravstveno, ni nezdravstveno osoblje koje je zaposleno u tom sustavu, nije plaćeno i nije adekvatno nagrađeno, pokazalo se da je taj sustav se najbolje ili među najboljim državama u Europi zna nositi s tom krizom, s jedne strane. A s druge strane, premda smo i kao država zaduženi na razini oko 72% BDP-a, imamo dovoljno snage jer smo kroz političku stabilnost koju smo projicirali u protekle 3,5 godine, a koja je stabilnost onda projicirala gospodarsku stabilnost, što je značilo povećanje broja zaposlenih i smanjenje broja nezaposlenih, što je značilo uređenje javnih financija, što je podrazumijevalo iskazivanje suficita državnog proračuna, što je dovelo posljedično do pada kamata, do povećanja političke aktivnosti, do činjenice da nam je kreditni rejting podignut na razinu investicijskog, sve nam je to omogućilo da kad smo znali se obraniti u solidnoj mjeri, ako tako mogu reći, od pandemije ili epidemije koronavirusa, da smo onda imali snage i mogućnosti paralelno s time osigurati gotovo 10% BDP-a kako bi ta javna sredstva upumpali, proslijedili u realni sektor i time nastali očuvati radna mjesta, očuvati likvidnost i poslovne aktivnosti, poduzetničke aktivnosti naših poduzetnika. Dakle, usprkos činjenice da ovdje u Hrvatskom saboru slušam svakodnevno i žalopojke i naricanja, prokazivanja itd.
nekad su ona i opravdana, ali je činjenica da takva država vođena ovom Vladom se kroz ovu krizu zna nositi i to i drugi govore, pa čak to govore i naši sugrađani koji su otišli iz Hrvatske jer su vidjeli kako i na koji način se država odnosi prema zaposlenicima, prema radnicima, prema poduzetnicima i kada nema dovoljno i kada znamo da to što ćemo morati transferirati u realni sektor ćemo se morati zadužiti, ali je socijalna osjetljivost koja je iskazana upravo u ovo vrijeme pokazala da i kao narod i kao država možemo biti ponosni. Puno je grešaka, puno je pred nama još posla za odraditi, ali daleko je od toga da je država onako kako ja čujem ovdje u Hrvatskome saboru i to moramo 100 puta naglašavati. Često puta se kad Vlada odbija prijedloge pojedinih saborskih, odnosno klubova zastupnika oporbenih ili oporbenih zastupnika pitamo zašto. Pa upravo zbog toga što jedino je moguće s razine Vlade promatrati što pojedina mjera koja je predložena u Hrvatskom saboru znači za cjelovitost državnog proračuna jer niko od nas nema ko ne bi želio još i bolje, još i više, ali treba biti realan i treba sačuvati proračun. Hvala. Hvala lijepa. Hvala i vama. Sa iznošenjem stajališta smo gotovi. Nastavljamo sa klubovima. Zakon, podsjećam je konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o mirovinskom osiguranju. Na redu je sada gospodin Hrvoje Zekanović. Nema ga? Jel idemo ok, jel idemo dobro? Gospođa Anka Mrak-Taritaš govorit ću u ime Kluba zastupnika GLAS-a. Izvolite. Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvažena državna tajnice, kolegice i kolege. Pred nama je prijedlog kolege Miranda Mrsića, izmjene i dopuna Zakona o mirovinskom sustavu na koji je Vlada na uobičajan način odgovorila da nije iz različitih razloga prihvatljivo. Ako se ne varam, to je prijedlog koji je još bio prošle godine, dakle prije cijele ove priče koje imamo sa koronavirusom i naravno u Zagrebu, bojim se da sve ovo što imamo, što se tresemo kontinuirano je nekako i o koronavirus među Zagrepčane je nekako u drugom planu, iako naravno kad vas zadese takve dvije stvari onda vidite razmjere štete i godine lošeg upravljanja grada Zagrebom. Ali da se vratim na temu koja je, ovdje je sagledavano nekoliko stvari i nekoliko tema. Ja ću možda krenuti od kraja. Dakle, postoji i presuda Ustavnog suda od 30. siječnja 2018. godine koja govori o tome da se nadzor treba može raditi u 10 godina, ne u 5 godina kao što je sad u zakonskom prijedlogu, pa u svim tim odbijanjima možda je ipak Vlada imala mjesto i vrijeme da taj prihvati. Dakle, to je nešto što je Ustavni sud rekao da se treba promijeniti 5 godina u 10 godina, što je u ovom tehničkom dijelu ili formalnom dijelu zakona bilo predviđeno, ali mi zaista imamo jednu situaciju u kojoj sve ono što dođe od oporbe je automatski se ne prihvaća. Dakle, imamo čak i neke prijedloge koji su bili vrlo kratki, dakle bili su vrlo jasni u odnosu na pojedine odredbe, nešto što bi i samoj Vladi moglo pomoći, no politika je apsolutno definirana na način kad dođe do oporbe onda ili ćemo kasnije razmotriti ili ćemo kasnije vidjeti ili ćemo ili nije sukladno nečem ili će to biti nekakav cjeloviti prijedlog. To je načelno. U ovom prijedlogu
koji je, imamo nekoliko tema koje zaista su dovoljno važne i dovoljno bitne da imamo pravo o tome raspravljati i ako ne sad, ali zaista ja vjerujem da će se u dogledno vrijeme i u odnosu na to promijeniti možda i stavovi i promišljanja i shvatiti da to neće, ne bi trebalo biti loše, nek čak što više. Prva stvar je razdvajanje mirovina. Da imamo poseban sustav gdje smo mirovine stekli temeljem staža kojeg smo ostvarili, odnosno onaj dio, ona niša temeljem posebnih propisa. To je nešto što bi trebalo zaista biti tako definirano iz razloga, dakle sve ide iz istog proračuna. Nemamo i neke posebne proračune, ali bilo bi uvijek dobro znati koliko to trošimo na mirovine gdje su ljudi stekli zahvaljujući radu, stažu, godinama izdvajanja od onih mirovina gdje se jedna politika odlučila da imamo mirovine po posebnom propisu, objasnila i zašto i zbog čega je to potrebno. O tome da li je ili nije, ja neću dvojiti sa ove govornice, to je nekakva druga priča, ali ono što bi trebalo biti minimum da zaista odvojimo te dvije vrste mirovine i da točno znamo koji dio iz proračuna idu za jedne, a koji dio iz proračuna idu za druge mirovine. Posljednjih 10 godina, svaki put kad je bila predizborna kampanja i svaki put kad se u toj predizbornoj kampanji, bez obzira, tu ne dijelim politiku lijevu, desnu, ovakvu ili onakvu, ali se uvijek ide obraćati dijelu umirovljenika. I uvijek se ide s pričom da u trenutku kad neko od umirovljenika, dakle bez obzira jesu partneri ili su, dakle suprug i supruga, ostane jedan sam, uvijek je priča da ostajete na jednoj mirovini, a uvjeti ostajete ili u istom stanu ili u istom i mi ćemo sada kroz, kad dođemo na vlast, onda ćemo se mi pobrinuti da vam se i ostane i vaša mirovina i dio mirovine od vašeg supružnika ili da se to poveća za određeni postotak. Dakle, to je mantra koja je uvijek. Palo poslušajte predizborna obećanja i u predizbornim obećanjima to je onda uvijek mantra bez obzira s koje strane ide jer je to zgodno obećati i ako glasate za nas to će tako biti. E, onda kad se dođe u priliku to se baš i ne ostvari. Ovaj prijedlog koji je dat je po nama u GLAS-u u tom dijelu dobar prijedlog. Dobro je da se to odradi, dobro je da se to napravi, dobra bi bila poruka i ono što je u obrazloženju Vlada rekla na kraju samog obrazloženja na zadnjoj rečenici je Vlada rekla da evo ipak će bit će nekakvo tijelo pa će biti za nekakav drugi put i bit će za nekakvu drugu priču. No, ja sam sigurna da mi to sada još vidjeti nećemo, možda u nekoj drugoj prilici, u nekom drugom svijetu ili nekom drugom životu izvan korona to ipak bude i to ćemo imati prilike zaista vidjeti. Ima jedan dio, dakle zakone uvijek, pogotovo ovog tipa, dijelite na ono gdje šaljete određene političke poruke i imate neke stvari koje su tehničke naravi. Kad su neke stvari tehničke naravi, nama se uvijek čini da je to relativno i lako i razumiti i prihvatiti i definirati. Tu govorimo u ovom zakonu o onom prijedlogu gdje se različito vrednuje bod za vrijeme prava na rodilji. Opće ne razumijemo zašto to nije moglo biti prihvaćeno, to je apsolutno jasno, ili da imamo osobnu evidenciju svih osiguranika pa da se u jednom trenutku vidi. To zapravo se ne želi. Kao što, da se vratim na onu priču povećanja obiteljske mirovine, odnosno drugačije definirano, odnosno taj dodatak, jedan čovjek koji je jako, jako dugo u politici, kad sam ja rekla pa kako možeš u jednoj kampanji, pa kako možeš to govoriti, pa nećeš to napraviti. A on kaže, a šta je obećat? Lako obećaš. Tu će se isto morati neke stvari promijeniti od toga lako obećati do stvarnosti. I imamo jedan dio, jedna isto u dijelu u kojem je predviđeno, a to je nasljeđivanje dijela obaveznih doprinosa, dakle kad netko
ode negdje drugdje, valjda postoji taj neka druga priča, neki drugi svemir, da se onda može naslijediti dijela obaveznih doprinosa. Vi kad nasljeđujete iza svojih roditelja, dakle ovdje isto riječ o prvom nasljednom redu, ako postoje dugovi, naslijedit ćete te dugove. Ti dugovi neće biti oprošteni. Naslijedit ćete te dugove i oni koji su nasljednici će naslijediti dugove. Čini nam se da bi mogao biti iskorak i u ovom dijelu. Ali uvijek vam je ključno pitanje što zapravo hoćete. Da li hoćete imati nekakav propis ili zakon koji je jasan, koji je razumljiv, koji sa određenim malim mjerama omogućuje da ljudi pristojnije, sigurnije žive, ili želite imati niz zaista onih velikih populizma, velikih obećanja, velikih divite se uspješnosti ove vlade što imamo cijeli, svaki put kad mi nešto, mi pritom mislim na oporbu, mi kad nešto osporimo, onda zaista i od naših kolega saborskih zastupnika iz vladajuće opcije dobijemo da se ne divimo dovoljno uspješnosti ove vlade. Za bilo koji ples, a pogotovo tango, potrebno je dvoje. Jednako tako ovo vrijeme, odnosno nevrijeme koronavirusa, koji u Zagrebu zaista pojačano i s potresom, je vrijeme gdje vladajući govore o zajedništvu, ali oni to zajedništvo doživljavaju kao jednosmjernu ulicu. Odnosno, zajedništvo je ako zaista se dovoljno divite vladi, njenim odlukama i svemu što je. Ako to na bilo koji način osporavate, onda nije riječ o zajedništvu, onda je, kad je riječ o oporbi, riječ o populizmu. Dakle, ovaj prijedlog koji je došao prije, odnosno upućen u saborsku proceduru, prije nego što je uopće tema koronavirusa postala svjetska tema. Ona je negdje u prosincu, mislim da je 12. prosinac bio kada je bilo izvješće o Wuhanu i tamo što se dešava, ali je ovaj zakon govori o tome da trebamo, kad je riječ o mirovinskom sustavu, imati jasan stav, reći što hoćemo i ne samo deklarativno obećavati kad mi dođemo bit će bolje. Ovo je bila prilika da se nešto od ovih prijedloga ugradi, da se kaže ovo čekamo vrijeme, ovo ne, ali prilike se propuštaju i ovo je još jedna od prilika koja je propuštena. Hvala lijepo. Sada je na redu gospodin Silvano Hrelja koji će govoriti ispred Kluba zastupnika HSU-a, SNAGE, nezavisnih zastupnika i Nove politike. Izvolite. Poštovani gospodine potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege, poštovana gospođo državna tajnice, poštovani predlagatelju ovih izmjena i dopuna Zakona o mirovinskom osiguranju. Dakle, odmah na početku da kažem, Klub Hrvatske stranke umirovljenika, nezavisnih zastupnika, SNAGE i Novih politika će podržati ove prijedloge zakona, iako ovaj prijedlog zakona, iako znamo koja mu je sudbina s obzirom na mišljenje vlade i parlamentarnu većinu, odnosno broj ruku koji će glasati protiv ovog prijedloga zakona, no to nas ne na neki način limitira da govorimo u pozitivnom smislu sa prijedlozima koji su sadržani u ovom zakonu i da to na neki način ne usporedimo sa aktualnim zakonom o mirovinskom osiguranju koji je na snazi i koji je 2018. doživio zadnje promjene. Pa ću ja tako kroz namjere što se želi ovim zakonom postići, uspoređujući s onim što danas imamo, prokomentirati ovaj prijedlog zakona. Dakle, govorili ste, poštovani predlagatelju, o snižavanju dobne granice za ostvarivanje prava na starosnu mirovinu kod osiguranika koji je obavljao roditeljske dužnosti. Dakle, tu je 2018. vlada unijela svojevrsnu promjenu gdje je priznala dodatni staž mirovinskog osiguranja za žene ili roditelje koji po 6 mjeseci po svakom djetetu. Da, ali i ta odredba i u tom zakonu, ovdje je drugi pristup, ovaj pristup
ranijeg odlaska u mirovinu. Dakle, ali i to što je Vlada donijela ima diskriminacijski karakter jer je to samo za one koje, one majke ili roditelje koji su koji su u mirovinu otišli nakon 1. siječnja 2019. godine. A za sve one koje su u tom statusu bili prije, nisu dobili odgovarajuće priznanje dodatnog staža osiguranja. Dakle, to je prva stvar na koju želim ukazati. Ovdje u ovim izmjenama i dopunama zakona se govori o povećanju vrijednosnog boda za vrijeme korištenja porodiljnog dopusta, prava na rodiljni dopust, roditeljski dopust, prava na rad s polovicom punog radnog vremena radi pojačane njege djeteta, dopusta. To je jako dobra mjera, to je jako dobra mjera koja bi na neki način smanjila zaostajanje, s obzirom da to koriste pretežno žene, zaostajanje razine mirovine žena za muškarcima i ona ima svoju vrlo preciznu namjenu, upravo to, a ona je smanjivanje siromaštva žena u mirovini. Naravno da bi trebalo u vremenu u kojem danas živimo, s obzirom da je povećana potreba i za skrb starijih, dakle nije samo u ovom smjeru u kojem se govori u ovom prijedlogu zakona, da bi trebalo i to razmotriti jer će i zbog toga ljudi prije ili kasnije, bez obzira što to nije predviđeno previše u našem zakonodavstvu, koristiti određene dopuste jer će to biti jednostavno potreba ovog društva i takve stvari bi trebalo u svakom slučaju predvidjeti. Dakle, ima jedna stvar gdje možemo polemizirati, bilo bi dobro da u društvu polemiziramo. Često se upotrebljava termin povlaštene mirovine. Ovdje ne, ovdje se ispravno govori o mirovinama po posebnim propisima, ali bi ja još napravio jednu distinkciju. Osim mirovina po posebnim propisima, postoji i dio ili cijele ili dio mirovine koje su statusne mirovine. E, taj dio bi trebalo prije odvojiti da se vidi odakle se što plaća, nego onaj dio koji je pokriven uplatama doprinosa kroz godine. Znate, i policijski djelatnici, službenici imaju po posebnom propisima beneficirani staž, imaju uplate doprinosa koje država ili plaća ili ne plaća, ali se knjiži da plaća, jel? Knjiži se obaveza. Dakle, oni su jedno, oni nemaju drugog zakona, oni nemaju podijeljene izvore svog prava. Dok kod branitelja, kod saborskih zastupnika, kod akademika imaju, jedan dio je statusni, a jedan dio, dakle, ne pokriven potpuno doprinosima i drugi dio, veći ili manji, koji je pokriven doprinosima kroz godine. Mislim da bi to trebalo urediti, ovo je na dobrom tragu što se tiče razdvajanja, ali bi se tu dalo još puno toga dograđivati. Dakle, ovo bi trebalo u svakom slučaju urediti kod takvih kombinacija kao razmjerne mirovine, ovo je pokriveno, a to te pripada iz nekih drugih izvora. Što se isplate tiče, uvijek, kao i u Sloveniji, kao što svi socijalni dodaci sve idu kroz Slovenski zavod za mirovinsko osiguranje, tako i isplata može biti ovdje, ali je nešto drugo bitno. Bitno je gdje se to tereti, da li je to fond mirovinskog, isplata je tehnika. Da li je to fond mirovinskog osiguranja ili je to ministarstvo branitelja, ministarstvo unutarnjih poslova, diplomacija u jednom drugom kontekstu, u smislu knjiže se na troškove Vlade Republike Hrvatske itd. Dakle, ovo sigurno zaslužuje našu posebnu pažnju i ono što se dogodilo nakon naše koalicijske kukurike Vlade gdje se je pokušalo onaj dio koji je pokriven doprinosima usklađivati u skladu kao i sve mirovine po ZOM-u, a onaj drugi koji nije pokriven doprinosima samo kada brutodruštveni proizvod raste iznad određene granice, ja mislim da je bio vrlo, vrlo, vrlo pošten. Ali su to određene grupacije politički iskoristile za svoj probitak
i na kraju uvjetovale ovoj Vladi da i ono što je tada bila nužnost, smanjenje mirovina po posebnim propisima za 10%, da ih je sada u ovoj situaciji nagradila, a nije nagradila one koji su 2009. iznad 3.500 kuna ostali bez svojih 10%, gdje je bilo više razloga da se njima da nego ovim drugima, njih je ostavila na cjedilu. Pa onda nas prozivaju zašto mi to nismo, pa nismo mogli to riješiti, jer u našu doba je bila takav nedostatak novca i takva kriza da se to nije moglo riješiti i da zato smo išli na ovaj smanjivanje od 10% za mirovine po posebnim propisima iznad 5.000 kuna. Dakle, imali smo osjećaj za mjeru, htio to neko priznat ili ne htio. Što se tiče obiteljskih mirovina, ovo je jedan pristup. Mogući jedan pristup. U međuvremenu imamo, kažem, naš prijedlog zakona je u proceduri koji govori ne o 50% obiteljske mirovine, kao što govori ovaj, nego mislim govori o 50% mirovine preminulog, što je povoljnije nego ovdje, i govori o pravo na mirovinu u slučaju, ako je to povoljnije ili ako oba dva supružnika nisu radila, kad jedan premine, da onaj nadživjeli ima pravo koristiti 80%. To su dva naša prijedloga zakona. Ja znam da ćemo mi ovo podržati, znam da ćete vi naše prijedloge zakona podržati i ja tu nema nikakve dileme. Ovo je novi prijedlog, ovo je na tragu isto tako europskih rješenja za hrvatski problem. Vi morate znati da je ogromno poraslo siromaštvo kod žena nakon 65. koje žive samostalno. Strategija borbe protiv siromaštva hrvatske Vlade, koja je naslijedila od bivše Vlade 2014. do 2020. je i dalje mrtvo slovo na papiru, tvrdim, i to zato što nije imala polaznu osnovu i nije imala definiran cilj kamo će doći. Obiteljske mirovine u svakom slučaju jesu jedna od kockica u mozaiku protiv borbe u siromaštva. Hrvatska Vlada to nije prepoznala ni u svom mišljenju, niti u svom činjenju da se strategija na neki način oživotvori, da se naprave akcijski planovi i da se zna u kojem će se smjeru ići. Dakle, naravno, takva rješenja nisu novost, dakle, to su europska rješenja, imaju ih Austrija, Njemačka, Slovenija, Mađarska, Belgija, Italija i mi stvarno zaostajemo iza svega toga. I da ne govorim puno, naravno, u proceduri je naš prijedlog zakona kojim omogućava, daje veću liberalizaciju umirovljenicima da rade, i korisnici najnižih mirovina bez ukidanja najniže mirovine i korisnicima obiteljske mirovine, a da kažem ovih 0,34% za starije od 65 godina do 70 je apsurd zakona koji imamo na snazi. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Gospodin Mladen Karlić će ima svoju raspravu, znači time počinjemo pojedinačna rasprava, izvolite. Hvala. Potpredsjedniče, poštovana državna tajnice, uvažene kolegice, kolege. Evo, pred nama je jedan prijedlog izmjena zakona i dopuna zakona o mirovinskom osiguranju. Inače, jedan vrlo ozbiljan, kompleksan zakon koji nije lako mijenjati, koji zapravo zahtjeva pomno zapravo razmišljanje o ulasku, jer je vezan kao sistem spojenih posuda, izaziva odmah probleme kad se nešto u njemu mijenja, dopunjuje. I ono što je izuzetno važno, da obvezno mirovinsko osiguranje temeljeno na generacijskoj solidarnosti uređeno je ovim zakonom i prema odredbama Zakona o mirovinskom osiguranju, prvi stup mirovinskog osiguranja temeljen na generacijskoj solidarnosti, tekućem financiranju izdataka i unaprijed definiranim davanjima. Odredbama Zakona o mirovinskom osiguranju osiguranicima sa načelima uzajamnosti, znači ovisnosti visine mirovine, dužini staža i visini plaće, i solidarnosti, a to je socijalna preraspodjela u korist određenih skupina, znači plaćamo mirovinu onima koji su sad u mirovini, mi koji radimo, a oni će kasnije nama. I ono što bi izuzetno bilo važno kod ovog zakona da bude što pravedniji, to je ono što bi bilo bitno uz ovih nekoliko stvari. Gospodin Mrsić, kad je raspravljao o ovom predlogu svom,
je rekao da je zakon moderan i nudi rješenja. Ja mislim da bi većina nas, gotovo evo vas možda koji ste stručni na ovom području, mogli isto tako pripremiti ovakvih rješenja i dopuna izmjena ovoga zakona i naravno time zapravo predložiti milijardu ili više kuna novih troškova za mirovinski sustav i za državni proračun. Međutim, u ovoj situaciji je to ono što je najveći problem. Znači imamo, nudimo prijedlog rješenja za poboljšanje mirovinskog sustava, ali ne nudimo način kako doći do milijarde kuna da bi to i osigurali, da ne bi napravili i dalje probleme upravo onog što govorimo o dugoročnoj održivosti mirovinskog sustava i adekvatnosti mirovina. Zato mislim da je tu vrlo teško napraviti, ja se slažem i ja bi napravio vrlo rado izmjene koje bi poboljšale i status umirovljenika i povećale mirovine i riješile brojna pitanja koja bi mi svi željeli da imaju naši umirovljenici imaju puno kvalitetnije. Međutim, moramo razmišljati upravo o održivosti ovog mirovinskog sustava, naravno posebno u ovo vrijeme. Ako uzmemo u obzir da je broj umirovljenika 1.240.000 negdje pred krizu, broj osiguranika, odnosno ljudi koji rade 1.540.000, znači omjer 1:1.24, jasno je da je teško osigurati još dodatnih milijardu kuna da bi mogli ići u ovakve promjene zakona. Ono što me posebno, ne znam zašto je gospodin Mrsić stalno se kod ovoga razdvajanja mirovina ostane posebnom propisu nekako fiksirao na branitelje, nisu oni jedini, 17. kategorija onih koji su u tom posebnim propisima. Umirovljenika ima ih oko 178.000. Mislim da nema nekog razloga da je ovo uređeno, da ima pravilnik o načinu utvrđivanja visine sredstava koje RH osigura u državnom proračunu pokrivanje dijela obveze mirovinskog sustava. Posebno ako uzmemo u obzir da se još milijarde, vjerojatno 7-8 milijardi kuna utroši na mirovine, zapravo na izdvajanje iz proračuna za mirovinski sustav za one umirovljenike koji su išli po normalnim, znači, pravilima. Predložena mogućnost snižavanja dobne granice za razdoblje obavljanja roditeljske dužnosti nije nešto posebno prihvatljivo, kažem, dovodi do prijevremenog umirovljenja i kraćeg zadržavanja na tržištu rada. Cilj nam je da budemo što više svi zajedno zapravo u sustavu, u tržištu rada, da imamo zapravo što veću mirovinu. Također, promjena načina izračuna vrijednosnih bodova kod korištenja rodiljnog dopusta ne može se prihvatiti iz razloga što ublažavanje razlike u visini mirovine na jedan način, evo već je rečeno više puta, kompenziran onim dodatnim stažem od 6 mjeseci. Mislim da nije moguća ni promjena izračuna vrijednosnih bodova kod određivanja visine invalidske mirovine, odnosno staža od 21 godinu, jer je nastup invalidnosti u ranijoj dobi kompenzira se pridodanim stažem koji je riješen, znači ovisno o dobi od 50 ili iznad 50 do 60 godina, tako da mislim da ni za ovo nema potrebe. I ono što je bitno da predloženim rješenjima se povećavaju rashodi mirovinskog sustava bez navođenja načina osiguranja potrebnih dodatnih sredstava za 2020. i 2021. i zato je teško prihvatiti jednostavno ovaj prijedlog izmjena dopune zakona. Kad bude za to došlo vrijeme, a to će biti u budućnosti. Hvala. Hvala i vama. Imate dvije replike. Prva replika gospodina Hrelja. Izvolite. Poštovani kolega Karlić, vi kažete lako je napisati zakone, predložiti koji koštaju milijardu, milijardu i 200, ali da li mi imamo pravo stvarati nepravde prema ljudima koji su zajedno, podižući djecu, živjeći, trpeći, živjeti, veseleći se u braku, zajedno izdvajali 70 ili 80 godina doprinose u mirovinski sustav i kad jedan umre, onaj koji preživi ode u siromaštvo. Da li mi imamo pravo toliko obezvrijeđivati sve ove godine, sva ova desetljeća u Hrvatskoj, obezvrijeđivati uplate doprinosa kao jednu obavezu, kao jednu obavezno ulaganje za starost, budućnost, kad budemo stari, nemoćni, bolesni itd. I ko nam daje pravo da proizvodimo siromaštvo na ovaj način, koje možda prethodnih godina nije bilo tako izraženo, ali Bog me je sada uzelo maha, koji se ne može trpiti. Hvala. Izvolite.
Ja mislim da smo mi upravo drugim mirovinskim stupom na neki način pomogli da ne dođe do tog, upravo tog siromaštva, jer se taj dio, drugi dio mirovine, znači iz drugog mirovinskog stupa može naslijediti, ona, jel tako, ovaj, a kod ovog prvog je bitno zapravo da osoba ako doživi, znači smrt svog supružnika, može birati ako je mirovina supružnika bolja da izabere zapravo onu koja je veća i da tako smanjimo upravo tu mogućnost. Gospodin Đujić. Poštovani kolega, rekli ste da ovoga, su ovo u biti dobri prijedlozi, ali da je malo i neodgovorno predlagati ako nismo našli i da u biti nikad ne nađemo tu milijardu, odnosno dodatna sredstva za neka rješenja koja su kao svima prihvatljiva i da će se o tome raspravljati i prihvatiti kad za to dođe vrijeme. A ja recimo koliko ovo pratim, nikad nije vrijeme za to. Dakle, treba imati u vidu da su ovi prijedlozi od kolege Mrsića predloženi u 10. mjesecu prošle godine. Puno prije korona krize, prije bilo čega. Kada se Vlada hvalila povijesno visokim ovoga, prihodima proračuna, stabilnošću, malim zaduživanjem, nikad nižim kamatama i to je po meni bilo savršeno vrijeme za taj period. Proračun nikad veći, a Vlada je u 11. mjesecu prošle godine dala negativno mišljenje na ovaj zakon. Ja ću sad to elaborirati sve u svojoj pojedinačnoj raspravi, ali ako idemo tom logikom, nikad nije vrijeme. Jer očito ne postoji volja u našem društvu da se suštinski riješi problem održivosti mirovinskog sustava. Gospodin Karlić, odgovor. Ja mislim da je mirovinski sustav jako dobro riješen, pogotovo nakon ove mirovinske reforme koja je napravljena prije godinu dana i da su mnoge stvari ispravljene, da je puno pravedniji. Nisam rekao da su ovo dobri prijedlozi, nego da svako od nas može napraviti prijedloge koji će dovesti do troškova povećanih za 1 milijardu kuna. To je ono što je važno, a naravno svi mi znamo šta kod ovih prijedloga i nije dobro i zašto ih ne možemo prihvatiti. Gospodin Saša Đujić ima svoju raspravu sada. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Pa evo ja ću opet na početku reći da podržat ću ovaj prijedlog zakona i smatram da sva rješenja koje je kolega Mrsić ovdje predložio u biti idu ka tome da ispravljaju određenu nepravdu koju naši ljudi osiguranici u mirovinskom sustavu doživljavaju zbog nekih nepravdi u ovom sustavu, ajmo to tako reći. Kolega Mrsić je ovdje izdvojio niz stvari koje bi trebale ispraviti i popraviti te nepravde i evo, reći ću još jednom, kao što sam rekao malo prije i kolegi, da je kolega Mrsić ovaj prijedlog uputio u saborsku proceduru u 10. mjesecu prošle godine. Dakle, kada su financijski uvjeti u Republici Hrvatskoj bili puno, puno bolji nego su danas, u puno boljoj situaciji, sa nikad bolje punjenim proračunom, nakon mirovinske reforme Vlade. I sad opet ovi njegovi prijedlozi dolaze zato što ih je Vlada ispustila u svojoj reformi, gdje ste napravili neke stvari, ali puno tih nepravdi iz ovog mirovinskog sustava prema našim građanima ostaje. I mislim da je mirovinski sustav, uz zdravstveni sustav, jedan od sustava u Republici Hrvatskoj koji bi trebalo riješiti i trebalo bi ga riješiti na takav način da bude pravedan i da bude održiv. Vi sada da idete raditi anketu među našim građanima, pogotovo evo ja ću reći moje generacije, dakle i vaše generacije državna tajnice, većina građana će reći ha, ja vjerojatno neću nikad dočekati mirovinu. Osim toga što ću morati dugo raditi, do toga da pitanje će biti sredstava za moju mirovinu. Ja mislim da bi takvu svijest naših građana trebalo promijeniti. A možemo ju promijeniti tako ako ispravljamo nepravde koje se dešavaju kroz mirovinski sustav. Dakle, ima ljudi koji rade cijeli život, izdvajaju u doprinose u fond, prvi stup, drugi stup, sada se pojavio i treći stup koji je po meni najbolje riješen od svih ovih stupova, evo i sam razmišljam da ga aktiviram jer mislim da je to recimo jedna dobra stvar, a onda se dođe mirovina i onda neko nakon 30-35 godina staža i to ljudi koji su bili na dobrim položajima, sa dobrim primanjima, dobrim plaćama, znači ne ono da neko kaže čuj imao si malu plaću pa su ti doprinosi bili mali pa ti je mirovina mala, ne može biti ver, nego ljudi sa dobrim mirovinama imaju danas jako, jako niske mirovine nakon 30-35 godina staža. A ovaj drugi mirovinski stup
To je živa prevara. To je takva prevara prema ljudima koji danas imaju recimo 60 ili 65 godina i onda moraju birati opcije, ne nasljeđuju automatski sva sredstva iz drugog stupa, nego moraju birati, hoće uzeti sami do starosti, zajamčenu mirovinu, dodatak na mirovinu, hoće uzeti dio sredstava pa dio rasporediti na 5 ili 10 godina, ali u svim matematikama, kako god podvučete crtu, na kraju gube 40 do 60% onog novca koji su uplaćivali u taj drugi stup. Jer onda država prvo plati, rebne porez na taj dio, fiksni, nefiksni, dakle plaćate cijeli život porez na doprinosima, plaćate stalno poreze i onda imate tu nekakvu mirovinu gdje ste odvajali od svoje plaće, onda vam država opet lupi porez na to. To nije pošteno, to nije fair. A s druge strane, ovo što kolege govore cijelo vrijeme, o mirovinama po posebnim uvjetima, takozvanim povlaštenim mirovinama, to ne može ići iz iste kese. To ne može ići iz iste kese. Dakle, ako je država određenim zakonima nekome dala beneficiju, i tu ne mislim na političare, nego mislim i na branitelje, na vatrogasce, policajce i sve one koji u državi rade odgovorne poslove ili su nešto dali za državu, pa im je država posebnim zakonima osigurala da imaju dostojna primanja u svojoj starosti, to je ok i nisam protiv toga. Ali to mora ići iz državnog proračuna. Ne može to ići iz onog paketa gdje ljudi zbog svog rada i iz rada uplaćuju svoja davanja. I zato imamo ovaj sustav, jedan zaposlen na jednog umirovljenika. To je neodrživo. Dugoročno je to neodrživo. I na tome treba konačno donesti ono političku odluku i reći idemo to riješiti, idemo to napraviti. I onda krenuti u tom pravcu, a ne pričati kad dođu bolja vremena. Imam osjećaj da su naši umirovljenici u Hrvatskoj ko kultura, ono, zadnja rupa na sviralu, oni o njima se zadnjima brine. Dakle, evo, sad se idu rezanja prvo po kulturi. Tako i umirovljenici. Uvijek ono, koga briga za njih. To je to. Dakle, tu svijest treba promijeniti jer naši građani to osjećaju. Evo, isteklo mi je vrijeme, žao mi je, možda se još javim ako osjetim potrebu. Hvala lijepo. Hvala lijepa, ukazat će se sigurno potreba, vidit ćete. Gospodin Bačić vam je zato replicirao, pa odmah se ukazuje potreba. Izvolite. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Kolega Đujić, ne znam da li sam vas dobro čuo, pa sam da unaprijed ispričavam ko nisam, ali ako sam dobro čuo, vi ste rekli da bi trebalo za onaj dio mirovina koje se isplaćuju po posebnim zakonima osigurati sredstva u proračunu. Kako se ne bi teretile doprinose koji bi trebali biti osnova za isplaćivanje mirovina. Ako za isplatu svih mirovina u Hrvatskoj na godišnjoj razini je potrebno izdvojiti 18 milijardi kuna, a za ove mirovine o kojima vi govorite, negdje oko 2 milijarde kuna, nek me neko demantira ako nije točno, pa onda ne znam, jel to vi razumijete da nije, da je onda, ne samo da su te 2 milijarde, nego još je 16 milijardi se iz državnog proračuna izdvaja kako bi se mogle isplatiti mirovine u Hrvatsku. Pa tako kako i za onih, molim, pa dakle, iz državnog proračuna se izdvaja za te mirovine koje su po posebnom zakonu. Odgovor, gospodin Đujić. Ne izdvaja se sve. Ja mislim da onaj koji je stekao mirovinu, kunu dodatka na mirovinu, odnosno u ukupnoj masi, na temelju propisa koje je propisao ovaj Visoki dom, zakon, odnosno država, to država mora financirati isključivo i samo iz državnog proračuna. Potrebno ili nepotrebno. Dakle, to je ono pošteno. Dakle, kolega Bačić, evo, vi imate pravo na povlaštenu mirovinu. Vjerovatno imate i staža, dugo nisam proučavao, ali poznavajući vas i vaš rad, vjerovatno ste i zaslužili sa svojim doprinosima. I ako će vama mirovina u ukupnoj masi biti veća 200 kuna zbog ovog, ajmo reći, povlaštenog dijela, a ovo većinu ste zaradili kroz ovo, onda vam tih 200 kuna mora ići iz državnog proračuna, ne cijela mirovina. Jer je to pošteno i to bi tako trebalo biti. A ne može onaj ko daje doprinose zbog svog rada, da iz njegovog izdvajanja ide dio sredstava onima koji su stekli određena prava nekakvim zaslugama, da me se ne bi ovdje shvatilo da neko nema pravo na nešto. Imaju svi pravo. Hvala. Idemo dalje, gospodin Branko Bačić sad ima svoju raspravu. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče, poštovana državna tajnice, poštovane kolegice i kolege. Mirovinski sustav je jedan od presudnih
sustava u državama o čijoj organizaciji u ustroju osiguravanju sredstava ovisi veliki, veliki broj stanovnika jedne države. Kod nas je to negdje oko jedne trećine, malo manje, gotovo jedne četvrtine stanovnika je praktično su umirovljenici, negdje oko 1.244.000. Zašto se na godišnjoj razini izdvaja negdje oko 43 milijarde kuna? Pa prema tome otišao je gospodin Đujić, ali u svojoj replici sam jasno pokazao kako se ona sredstva koja država mora osigurati da bi isplatila mirovine po posebnim propisima, a koji često puta predstavljaju razliku između mirovine koju si osigurao svojim doprinosima i one koju dobijaš po posebnim propisima, to je u proračunu u svakom slučaju ne da se izdvaja, nego se izdvaja 8 puta više, 9 puta više od toga kako bi 1.244.000 umirovljenika u Hrvatskoj primilo mirovinu. Druga stvar koju sam htio reći, to je da u ovom trenutku Hrvatska je negdje na razini, ja mislim, u prosjeka država članica EU kad je u pitanju izdvajanje za mirovinski sustav u relativnom odnosu na visinu BDP-a. To je negdje oko 10,5% BDP-a se u Hrvatskoj izdvaja za mirovine, što je prihvatljivo. Prihvatljivo i što nas ne čini specifičnom državom u odnosu na druge države. Toliko je primjerice u ovoj krizi će Hrvatska izdvojiti također negdje oko 10% BDP-a, dakle sve ono što država u ovoj krizi izdvaja za očuvanje radnih mjesta, likvidnost, za očuvanje poslovnih aktivnosti će se izdvojiti, kažem, na razini koju godišnje se izdvoji za cjelokupni mirovinski sustav. To je vrlo važno i to treba posebno naglasiti. U proteklih 3,5 godine ove vlade su mirovine povećane za negdje oko 12%, a minimalna mirovina za 15%. Dakle, vlada svojim radom, svojim postupanjem, pa ako hoćete i mirovinskom reformom i svim onime što je napravljeno, poreznim reformama, je omogućila takav rast mirovina, što je puno više nego u prijašnjim godinama prije ove vlade. Ja sam pogledao ovo što je gospodin Mrsić predložio, već je o tome rekao nešto i kolega Karlić, to je na godišnjoj razini negdje oko milijardu i 120 milijuna, što bi trebalo omogućiti i osigurati dodatnih sredstava u proračunu za ovu godinu i iduću godinu. To nisu mala sredstva, to je, što je malo prije kolega Đujić rekao, točno je da je gospodin Mrsić ovaj zakon predložio prije 6 mjeseci, kad nismo ni znali za ovu krizu, ali svejedno, i tada i danas to nisu mala sredstva, to značajno povećava ukupna izdvajanja za mirovinski sustav koja bi trebali ili izdvojiti iz proračuna ili kroz doprinos za mirovinsko osiguranje osigurati u Zavodu za mirovinsko osiguranje u Republici Hrvatskoj. Prema tome, to je nešto o čemu treba voditi računa, posebno u ovom trenutku kada govorimo o potrebi osiguranja sredstava za isplatu i plaća u javnom sektoru, za isplatu mirovina, za isplatu potpora koja su upućena svim, odnosno negdje oko pola milijuna zaposlenika u Hrvatskoj, odnosno za 10.000 poduzetnika koji su pogođeni neposredno ovom krizom. Što se tiče prijedloga koji se odnosi na žene koje imaju djecu i skraćivanje radnog vijeka, odnosno vremena provedenog na radu, ja mislim da je ova mjera koju je vlada predložila, da je ona prihvatljivija. Po meni je bolja, jer negdje za dvoje djece pretpostavlja prilikom odlaska u mirovinu za 2% povećanje mirovine, a s druge strane se odnosi i na očeve, ukoliko jasno su oni korisnici mirovina. Prema tome, ja kad uspoređujem jednu i drugu mjeru, i ovu koju je gospodin Mrsić predložio i nakon koju smo već usvojili kroz mirovinsku reformu, meni se čini da je ova mjera prihvatljivija. Pa prema tome, u tom smislu, razumijem razloge zbog kojih je vlada odbila prihvatiti ovaj prijedlog izmjena zakona. Hvala. Hvala i vama. Ima replika? Ima replika? Gdje su? Ne vidim ih. Samo Saša Đujić. Saša Đujić.
Izvolite, gospodin Đujić. Kolega Bačić, vi ste vi ste vješt političar, stari lisac i često vama čovjek kad replicira i postavi neko pitanje, vi u pravilu odgovorite ono što vas čovjek nije pitao i vješto izbjegavate odgovore. Zato ću vas ja sad konkretno pitati. Samo mi recite, da li smatrate da je ovaj sustav mirovinski koji danas imamo u Hrvatskoj, uz sve ove promjene koje je Vlada radila zadnje 3 godine, pošten i pravedan prema ljudima koji rade 30-35 godina i odvajaju i na kraju odu u mirovinu za iznos koji imaju mirovinu. Da li je to danas pošteno i da li ovi predlozi kolege Mrsića ispravljaju određeni dio nepravdi ili su baš potpuno bez veze i nerealni? Evo, samo to konkretno. Odgovor, gospodin Bačić. Zahvaljujem, gospodine potpredsjedniče. Kolega Đujić, mirovinska reforma koja je predložena je bila poticajna i htjela je što više zadržati osiguranika u radnom odnosu. Jer je činjenica da, prema podacima, ja bih htio da se to možda izdvoji, da u Hrvatskoj umirovljenik koji je išao u punu mirovinu ostvari 70% prosječne plaće. Ostvari 70% svoje plaće koju je ostvarivao dok je radio u sustavu u radnom odnosu. Dakle, to nije malo. Ja mislim da je to puno. Da, 40 godina staža vam iznosi prosječna mirovina 70% njegove plaće. To bi bilo dobro da to ponovi u podacima. To nije malo. Ja znam da bi bilo bolje da je više. Ali ako ideš u mirovinu sa punim radnim stažom, ostvariš 70% svoje plaće. To je prilike podatke koje sam ja dobio kada smo raspravljali o mirovinskoj reformi. Ja bih htio da je to još i više, ali kod nas su male mirovine zato što je kod nas prosječni umirovljenik ima manje od 30 godina radnog staža. Hvala. I onda su male mirovine. Hvala. Hvala lijepa. Ajmo. Mogu ja otići dok vi raspravljate ili... Dobro. Gospodin Saša Đujić će sada iznijeti stav Kluba zastupnika SDP-a. Izvolite. Pa evo, na kraju u ime Kluba zastupnika SDP-a ću reći da ćemo mi podržati ovaj prijedlog još jednom i da smatramo da ovi prijedlozi kolege Mrsića ispravljaju jedan veliki dio nepravdi prema našim građanima i naglasit ću da je ovaj prijedlog kolega Mrsić predložio prije 6-7 mjeseci u znatno boljoj ekonomskoj situaciji, ali evo sad ću se referirati na ovu zadnju raspravu kolege Bačića. Recimo, kolega Bačić je sad rekao ko ostvari puni staž ima 70% svoje plaće. Ja bih volio vidjeti od ukupnog broja umirovljenika koliko je tih sa punim stažom. Pa koliko je u postotku od toga? Dakle, nema više socijalizma danas, kolega Bačiću. Nema socijalizma. Da neko dođe s 18 godina na posao i da onda radi 40 godina na tom poslu. To su rijetki peci. Dakle, pa ne znam baš. Možete vi, dajte me demantirajte s podacima. Pa evo ona, okej. Okay. Nek me demantira. Ja ne znam koliko je tih u Hrvatskoj koji su radili... O čemu raspravljate? Da li ima ili nema više socijalizma? Nisam shvatio. Pa raspravljamo o ovom predlogu zakona. Nisam shvatio. Vi raspravljate direktno sa gospodinom Bačićem da li ima ili nema socijalizma? Ne, kažem, to je u kontekstu moje rasprave da nema više socijalizma. Uzimam na znanje. Evo, recimo, neko bi u socijalizmu počeo raditi s 18 godina i radio bi do 50-60 godina, možda i manje. I bio je siguran, relativno sigurniji nego danas, da neće ostati bez posla. A danas, ljudi moji, evo sad, pa nama je krenula situacija preko noći, koliko ljudi je ostalo bez posla. Znači, nema te stabilnosti. Više da neko može početi raditi sa 18 godina i zna da će doživjeti 40 godina radnog staža. I, odnosno, šta želim reći, nebitno je sad to sve. Kolega Bačiću, vi ste recimo imali priliku sa svojom reformom možda i pomaknuti te granice, ali ne na način ko što ste i više pomica da ljudi još više moraju raditi do 67 godina, nego možda se moglo to malo i smanjiti, pa da ljudi onda bolje žive. Ali uglavnom, mirovinski sustav u Republici Hrvatskoj, još jednom ću ponoviti, uz sve ove izmjene i reforme, pa u konačnici vi ste dobili potpise protiv reforme koju ste predlagali od velikog broja hrvatskih građana, pa ste na kraju od toga i odustali, to nije bez veze, dakle, opet se vraćamo sad na tu priču,
šta baš ljudi, niko ne razumije to šta vi pričate, da je to sve super. Znači vi govorite sve je super, ova Vlada super radi, predlažemo odlična rješenja, jedino ljudi to ne shvaćaju, ne mogu to razumjeti. Tako da očito je tu neki problem u komunikaciji ili u shvaćanju ljudi ili su baš svi bedasti pa ono ne razumiju. Ali današnji mirovinski sustav nije pošten i nije pravedan. I sama ova rečenica Fond međugeneracijske solidarnosti se samo tako zove, tu solidarnosti nema ni s, bar po mom viđenju i po mojim shvaćanjima. I još jednom ću reći, kolega Mrsić je dao jedan jako dobar prijedlog koji ima čitav niz stvari unutra koji ispravljaju određene nepravde, žao mi je što je to Vlada odbila i što je to odbila u 11. mjesecu prošle godine kada je financijska situacija bila puno bolja u Hrvatskoj. Da je Vlada tada dala pozitivno mišljenje na ovaj prijedlog, pa da danas mi o tome raspravljamo, pa kažemo, gledajte, okolnosti su se promijenile, proračun se puni slabije, imamo krizu, imamo pad prihoda, ajmo razgovarati, pa možda da se to generira, odnosno da se to promijeni dio tih želja, jer danas nije vrijeme, ja bi to razumio. Ali Vlada već u odličnoj situaciji za hrvatsku državu, u financijskoj, rekla ne, i onda je, za ove prijedloge kolege Mrsića, i onda ja tu vidim da u biti nije bilo ni volje da Vlada ispravi te određene nepravde. Uz sve, svo respektiranje onoga što je Vlada napravila u ove 3,5 godine. Uz sve to. Ali nema tu, ja ne osjetim istinsku želju da se mirovinski sustav u Hrvatskoj riješi i napravi pravednim. Evo, ljudima radite sad ove ankete, svako malo istraživanja nekakva su na televiziji, pa evo, nek neko napravi istraživanje među umirovljenicima koliko su zadovoljni mirovinskim sustavom u RH i mladima mojoj generaciji koliko misle da će biti sigurni kroz ovakav mirovinski sustav, koliko će ih ostvariti mirovinu i koliko može mirno spavat da zna da će tu mirovinu dočekati. Pričamo o iseljavanju. Jedan veliki dio mladih ljudi odlazi u druge zemlje van, samo zato, čak ne i zbog plaće, nego da bi istekli mirovinu. Recimo u ovoj Irskoj u kojoj odlazi veliki broj ljudi, tamo ako radite 5 godina u kontinuitetu, neovisno šta radite, imate zajamčenu minimalnu mirovinu od 800 eura. Pa ja sam pričao s kolegama iz svoje generacije, otiće tamo 5 godina će raditi, zna da ima 800 eura, pa će se vratiti u Hrvatsku. Ima minimum taj koji ima. To u Hrvatskoj neće imati sa 40 godina radnog staža i starosnim odlaskom u mirovinu iz današnje perspektive. Neće. E to moramo mijenjati. O tome govorim. Hvala lijepa gospodine Đujić. Sada će također završno gospodin Silvano Hrelja govoriti ispred Kluba zastupnika HSU-a, SNAGE, nezavisnih zastupnika i Nove politike. Izvolite gospodin Hrelja. Ma, ja baš volim ovako kad se rasplamsa rasprava pa onda počnemo iznositi sustavno loše i proizvoljne podatke. Mi razumijemo, ne plaća država 18 milijardi kuna više od onoga što se ubere za doprinose zato što je eto dobra, što radi dobročinstva, nego zato što se obvezala postojećim zakonima. Dakle, ukupno 6 milijardi košta 170 tisuća mirovina po posebnim propisima, od kojih je otprilike 3 do 3,5 milijarde pokriveno uplatama doprinosa, a ostalo nije pokriveno. Obvezala se država i za 250 tisuća mirovina koji su umirovljenika koji nisu imali sreću živjeti kod poslodavca gdje je bila visoka plaća, nego su njihove uplate doprinosa ispod najniže mirovine, dakle sada je to nekih 70 kuna puta godinu staža, i za njih isplaćuje država kao socijalni efekat i socijalnu zaštitu kategorije najniže mirovine milijardu kuna. I 6 milijardi je tranzicijski trošak prebacivanja 5% uplate doprinosa u drugi mirovinski stup. E sad, ajmo reći da je drugi mirovinski stup profunkcionirao pred 50 godina. Da li bi mi danas raspravljali o obiteljskoj mirovini ili ono što bi bilo u drugom stupu bi bilo nasljedno? Bi, ali mi imamo nasljedstvo međugeneracijske solidarnosti i toga se moramo držati i unapređivati. Prema tome, moramo stvoriti institut obiteljske mirovine. I paušalno se razbacivate da mi imamo 1.250.000 umirovljenika u Hrvatskoj,
je pogrešno. Mi imamo 1.250.000 okruglo ili otprilike isplata mirovina od kojih 160.000 ili ne živi ovdje ili još ima jedan dio mirovine iz Europe i drugih zemalja. Dakle, to su mirovine razmjerne po međunarodnim propisima. Dakle, nemamo se igrati. I ajmo reći onda, koliko to imamo mi danas umirovljenika koji su samo radili po zakonu o mirovinskom osiguranju, imaju pravo, imamo ih 970.000. I oni su nama u fokusu interesa. I njihove obiteljske mirovine su nama u fokusu interesa. Jer obiteljske mirovine ovih drugih ili će se povezati na ovaj zakon ili već oni imaju pravo na obiteljske mirovine. I po mirovinama akademika i po policijskih službenika i tako dalje. Dakle, o tome se govori u ovom zakonu, ne govori se o ničem drugom. Ja nisam završio dok sam raspravljao prije u ime kluba vezano o sadržaju ovog zakona. Nisam završio u dijelu koji se to nonsens dogodio da 2008. ukinemo 0,15% po mjesecu daljnjeg ostanka u svijetu rada za one koji su otišli u mirovinu sa 60-41. Dakle, njima smo priznali kao dugogodišnji staž da idu bez penalizacije. I zašto ih nismo još dalje motivirali da ostanu sa 0,15 po mjesecu daljnjeg ostanka u svijetu rada, zašto ih nismo motivirali da ostanu, da dobiju 4,5% nakon 5 godina veću mirovinu, da skupe 46 godina staža, zašto? Ne, nego smo nagradili one koji su otišli, odnosno koji će raditi od 65. do 70. Oprostite, i to ne malo, nego 0,34% po godini staža, znači da mogu dobiti 20,04% povećanu mirovinu. Odnosi se. To tako je Branko moj. Tako je. Ja znam o čemu govorim. Oni koji rade nakon 65. To su, oprostite, suci, liječnici, odvjetnici i tako dalje. Ta mjera je na snazi. Taj apsurd ja ne mogu razumjeti. Ne mogu razumjeti da one ljude koji su mlađi, koji su mogli doprinijeti, biti u gospodarstvu, ne stimuliramo da ostanu u svijetu rada, a stimuliramo ove poslije 65. Pa naravno da su radne aktivnosti jače izražene i radne sposobnosti od 60. do 65. nego od 65. do 70. To je, ja mislim, svakom u ovoj sabornici jasno. Ovdje se to želi ispraviti i zato ćemo između ostalog podržati ovaj prijedlog zakona. Gospodin Branko Bačić, također završno u ime Kluba zastupnika HDZ-a. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče, poštovana državna tajnice, poštovane kolegice i kolege. Ja se mogu složiti s vama da je nezahvalno uopće raspravljati na način da se govori o mirovinskom sustavu koji ima svoje dubioze, svoje nasljeđe i gdje su mirovine niske. Braniti bilo što što u startu podrazumijeva ne povećanje mirovine nije dobro. I nema te zahvalne pozicije u kojoj ti možeš reći ne treba nešto napraviti, a što bi za jednu godinu, u idućoj godini podrazumijevalo oko milijardu ili 120 milijuna više u mirovinski sustav. Ali to na stranu, a s druge strane moramo biti do kraja točni i precizni kada govorimo o postojećem sustavu. Tako isto nije dobro ovdje iz ove govornice iskazivati podatke kako biš učinio što je više moguće nužnim i potrebnim donošenje ovakvog jednog zakona. To ne govorim na gospodina Mrsića, ali je gospodin Đujić mene pita za podatke koji su vrlo lako provjerljivi, dostupni i točni, koje objavljuje i koje ima Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, a koja govori da je prosječna mirovina u Hrvatskoj nešto više od 2.800 kuna. Ali isto tako treba reći da je ta mirovina podrazumijeva i prosječnog umirovljenika koji ima 30 godina staža. Kad on ima puni staž, onda se ta mirovina značajno povećava i rekao sam
Pa ja znam brojne moje prijatelje koji sada u 60 godina života odlaze u mirovinu, koji su radili na Korčuli, u brodogradilištu, u tvrtci koja njima uredno cijeli radni vijek isplaćivala točno doprinose i poreze sukladno plaći koja je isplaćivana. I sve redom su oni s punim radnim stažom, jer su počeli raditi sa 17, 18 godina, 19, u svojoj 60-u imaju puni radni staž, 41 godinu, to su mirovine iznad 4.500 kuna. Tvrtci koju je lako provjeriti. To nije, prema tome ja govorim a to je negdje oko 70% onoga njihovih plaća koje su ostvarivali u tom istom brodogradilištu do juče kad su otišli u mirovinu. Prema tome, to je točan podatak. I točan podatak da je najniža mirovina, da su prosječne najniže mirovine oko 1800, ali njihov je prosječni radni staž 26 godina. Prema tome, ja tvrdim, nisu mirovine su male, često puta i nedostatne i tako dalje, ali onda moramo govoriti o točnim podacima. I kada govorimo o ovome što je kolega Mrsić ovdje predložio, ja mislim da on koji je vodio taj sustav 4 godine jako dobro zna koliko se u Hrvatskoj izdvaja za mirovine po posebnim propisima i u onom dijelu koji ti isti umirovljenici primaju temeljem doprinosa koje su plaćali dok su svoj posao obavljali i plaćali doprinose i koliko je da bi ukupnu masu tih sredstava isplatila država potrebno izdvojiti iz državnog proračuna. Pa se zna da je to negdje oko 2 milijarde, ne znam, 700, 800 milijuna je država, treba reći da je to jasno, se izdvaja kako bi mogla, ono što je kolega Đujić rekao, te mirovine koje je ona propisala zakonima i koje je dala sama sebi obvezu, što je rekao gospodin Hrelja, mi moramo izdvojiti oko 2 milijarde i 800 milijuna kuna. Ali da napravite anketu u državi, koliko treba za plaće, za mirovine koje nazivamo povlaštenima, a ne mirovinama po posebnim propisima, kako one se pravilno nazivaju, pri tome se targetiraju u pravilu samo mi, ovdje saborski zastupnici i drugo nitko, možda niko nikad nije spomenuo akademika, da ne govori neke druge profesije, onda se govori o podatku o 6 milijardi kuna ili 6,5 milijardi kuna za te mirovine. I ja mislim da smo mi ti ovdje u Hrvatskom saboru, neovisno iz koje političke stranke dolazimo, kad govorimo o tome, nastupati s pozicije da je to država za to osigurava sredstva u državnom proračunu, to je puno, slažem se. Ja vjerujem da je to puno i da je kad nekome kažeš da mora za te posebne, za mirovine po posebnim propisima izdvojiti 2 milijarde 800 milijuna kuna, da je to puno, ali to je točan podatak i mi na takav način moramo postupati. Prema tome, u ovom vremenu, kada smo suočeni s ovakvom krizom, kada ćemo morati samo za ovih 3-4 mjeseca izdvojiti iz državnog proračuna, kako bismo sve ove mjere koje smo propisali u travanjskom paketu, izdvojiti gotovo godišnju razinu i iznos za sve mirovine u Hrvatskoj, onda je ta jedna milijarda koja, koliko teži ovaj zakon, čini se meni jako, jako puno. Hvala. Hvala lijepa. I sada na kraju, u ime predlagatelja, govorit će kolega Mirando Mrsić, izvolite. Gospodine potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege, pa drago mi je da se razvila diskusija i da smo svi svjesni da u mirovinskom sustavu treba neke stvari promijeniti i neko ko je bio 4 godine ministar itekako dobro znam kako sustav izgleda i što bi u sustavu trebalo mijenjati. U ona vremena kada se ima sredstava da se to mijenja, onda se to treba tada raditi, a ne u vrijeme kada nema sredstava, definitivno onda u to vrijeme je vrlo teško i komplicirano bilo šta napraviti u mirovinskom sustavu, jer promjene u mirovinskom sustavu se ne vide odmah sljedeću godinu, nego se vide za 5, 6 ili 10 godina. No, da krenemo oko te famozne priče oko mirovina po posebnim propisima, povlaštenih mirovina, najprije da raščistimo pitanje braniteljskih mirovina i tih partizanskih mirovina. Mislim da se tu o puno stvari pokušava imputirati. Od 2005. do 2015.
2010. godine broj braniteljskih mirovina je narastao sa 35.000 na 70.000, da je to u vrijeme kada je bio HDZ na vlasti, a broj partizanskih mirovina, da ih tako nazovemo, od 2014. je bio 20.401, a sada je 9.798 ako sam uspio prave brojke pronaći, dakle upola manje, što je logično jer biologija čini svoje. I od tih 9.798 partizanskih mirovina, obiteljskih je 7.755 jer one se nasljeđuju, starosnih je 1.400, invalidskih je 321, onda ljudi se počnu pitati koji su to partizani koji imaju starosne mirovine ili invalidske mirovine. Većina njih su djeca iz Elšata, Bačića, moji su bili u Elšatu i mater i otac, a Bačića je bilo u Elšatu, pola Korčule je bilo u Elšatu. Dakle, sva djeca koja su bila u Elšatu imaju pravo na boračku mirovinu, to je tako tada bilo. I oni sada imaju 70, 80, 90 godina i ta se mirovina vodi kao boračka mirovina, mirovina iz NOB-a. Evo, to je ta nekakva istina koju evo, moramo stalno ponavljati da smirimo ove žestoke desničare. Partizanske mirovine se nasljeđuju kao i braniteljske mirovine, tako da od ovih 70.000 branitelja, 56.184 su braniteljske mirovine, a 14.233 su obiteljske, dakle ono što se nasljeđuje. Međutim, ono, i za to izdvajamo negdje otprilike oko sve skupa za mirovine po posebnim propisima oko 6 milijardi. Ali u isto vrijeme se zaboravlja da imamo 6.782 mirovine Hrvatskog vijeća obrane za kojih izdvajali smo 240 milijuna kuna sa Medvedovim zakonom koji je stupio na snagu 1.1.2019. ta se brojka penje na 350 milijuna kuna. Dakle, to se pomalo zaboravlja. I ono što je najgore, imamo negdje 10.000 novih zahtjeva za braniteljske mirovine, skoro 30 godina nakon rata. I sve to opterećuje sustav i cijelo vrijeme govorimo da nam fali 12 milijardi u sustav. I kad ja govorim sa ove govornice i kolege koji kažemo da je to problem mirovinskog sustava, jer on daje lažnu sliku da u mirovinskom sustavu nedostaje novaca. U navodnike lažnu sliku. Jer ono što je kolega Hrelja govorio, a ja sam cijelo vrijeme ponavljao, da je država svojim zakonima omogućila da određeni dio građana Hrvatske ima pravo na tu nekakvu povlaštenu mirovinu po posebnim propisima i da je za to trebalo osigurati novce iz sustava koji nije mirovinski. Mirovinski ostavi samo na onaj dio koji je vezan uz doprinos. Primjer su braniteljske mirovine. Dakle, vi ih sada cijelo vrijeme vodimo ih pod mirovinskim sustavom, ali je Vlada prije prošle ili pretprošle godine, kad joj je trebalo povećati postotak doprinosa za obranu, jer NATO zahtijeva da imamo 2% BDP-a u obrani, onda je ove mirovine braniteljske uvalila u proračun Ministarstva branitelja, gdje su inače trebale biti. Da umjetno poveća taj postotak, da kaže, eto, mi se približujemo NATO standardima izdvajanja, koliko izdvajamo sredstava za obranu. Što se tiče mirovina, i ovo što se sada i gospodin Bačić i uvažena državna tajnica se hvale sa 12% povećanja, u isto vrijeme u Hrvatskoj su mirovine povećane za 24%. E, to znači da ste morali, ono što smo mi govorili, morali ste korigirati švicarsku formulu. Jer očito da mirovine ne rastu sa povećanjem plaća. Što je u toj formuli je to kvaka. Da li ćete to vezati uz porast plaća, pa će mirovine se vezati uz porast plaća,
što je u ovom trenutku dobro kada rastu plaće, ali šta kad je kriza i kad plaće ne rastu, a raste inflacija, šta ćete onda sa mirovinom? Zato je švicarska formula jedan kompromis između ovoga, ali očito da ovih 12% je daleko ispod onih 24% dakle ono koliko su rasle plaće. Vlada se sad pokrila ušima u travnju. Jer sada, državna tajnice, ne dižete na najveće zvona koliko rastu mirovine, jer mirovine su narasle 0,7%, 27 kuna. Nas ste prozivali, ja sam sjedio s ove strane, prozivali ste nas kako to rastu mirovine, samo 27 kuna nije za kruh. Ono cijelo vrijeme govori, to je formula koja je u proračunu, odnosno koja je u Zakonu o mirovinskom osiguranju, takva je kakva. E sad, kad je u travnju poraslo 0,7%, odnosno 27 kuna, ništa, mir, idemo dalje. Tako da se ja ne bih hvalio s time da su mirovine porasle 12%, nego bih rekao da je to u skladu sa onim što je po Zakonu o mirovinskom osiguranju. Da su one porasle 24%, pa da je država našla načina da doda još 12%, e onda bih ja rekao, svaka čast, digli ste mirovine. Zašto ovo sve govorim? Zašto treba raščistiti mirovinski sustav od ovoga? Da nam ta razlika između doprinosa i mirovina, sredstava za mirovine, bude manja, što bi nam onda omogućilo da u jednom trenutku dođemo do situacije da podignemo aktualnu vrijednost mirovine, jer to je ključ. Ako podignemo aktualnu vrijednost mirovine za 10%, državna tajnica to zna, to su ogromne novci, ali to je pravo povećanje mirovine. Da li će se to ikad desiti? Ne znam, ali je desilo se 2000. se desilo kad je na vlasti bila koalicija Ivice Račana. Tad je prvi put se podigle, su se mirovine u nominalnom iznosu. Što se tiče razdvajanja mirovina, i to je poanta koju smo cijelo vrijeme govorili, da nismo mi protiv branitelja, ali dobro, HDZ i ekipa su to iskoristili pa smo dobili šator i plinske boce, nego je to način kako ćemo u mirovinski sustav napraviti transparentnim, da onda možemo napraviti pomake, između ostaloga dati obiteljske mirovine, između ostaloga dati više novaca kada se odlazi u mirovinu, i to je nešto što je trebalo biti. Vi ste napravili to što ste napravili jer vam je bilo i u interesu, i sad ste očito u problemu što se toga tiče. Ja ne bih licitirao sa ovim dijelom koji je vezan da kod onih koji imaju 40 godina radnog staža imaju 70% plaće. To imaju od uvijek. Od vremena socijalizma do sada. I ako pogledate povijesne podatke udjela plaća u mirovini, kad ste odlazili u mirovinu, i u vrijeme socijalizma je to bilo 70, 80, 90% za staž, dakle za 40 godina radnog staža. I to je ostalo i sada. I u vrijeme najveće krize se to održavalo. Prema tome, to je nešto što je činjenica za hrvatski mirovinski sustav, međutim problem je što imamo premalo ljudi koji su išli u mirovinu sa 40 godina radnog staža. E, onda se vraćamo na privatizaciju, na pljačku onog 90-ih, kad je puno ljudi otišlo u mirovinu. Gospodin Bačić će odmah replicirati na to. Dakle, kad su otišli u mirovinu, ljude se tjeralo da idu u mirovinu mladi i tjeralo ih se u mirovinski sustav. I zato sada naš mirovinski sustav izgleda tako kako je. Ali ako pogledate zadnje podatke, to je državna tajnica nije rekla, prošlu godinu prosječna dob hrvatskog umirovljenika je bila 32 godine i 8 mjeseci. Znači, idemo prema onome, Nijemci su na 37, negdje, mi smo vjerojatno, negdje ćemo doći na 35. Prema tome, nismo mi daleko od Njemačke. Ali ovo je ono što nosimo kao nasljeđe prošlosti i to nećemo nikako moći maknuti. S druge strane, u ovih
30 godina radnog staža koji se računa, ubrojeni su i branitelji. Mi smo branitelje također ubrojili u ovaj dio. Omogućavanjem da branitelji odlaze u invalidsku mirovinu smo iz sustava makli jedan veliki broj, skoro 56 tisuća ili skoro 60 tisuća ljudi koji su bili radno sposobni. To je bilo vjerojatno najjednostavnije da se kupi biračko tijelo i da se na taj način onda osigura da imate jasno stabilni dio koji će glasati za vas. Ovdje napominjem još jedan problem koji će se javiti, a to je problem Medvedovog zakona o pravima branitelja. On se sada već vidi jer je po tom zakonu, dakle svi oni koji imaju nešto braniteljskog staža, kada odlaze u mirovinu imaju pravo na zajamčenu minimalnu mirovinu ili imaju pravo na dodatak, što jasno da povećava iznos koji treba za mirovine i to se opet mora iz proračuna, dakle neće se moći iz doprinosa. Bilo ih je 28 tisuća, dakle prošle godine 42 tisuće. 2014. je bilo 28, prošle godine 42 tisuće, to će rasti. Negdje se računa da će biti oko 250 tisuća ljudi koji imaju braniteljski status, koji su nastavili dalje raditi, da će imati onda taj dio u svojoj mirovini, što je jasno da će imati opterećenja na mirovinski sustav. Sve su to stvari koje smo mi i prepoznali u ovom zakonu i htjeli smo da osim tih stvari koje nas čekaju, ovdje gledamo naprijed i da u tome riješimo probleme, u prvom redu obiteljsku mirovinu, jer mislim da to treba riješiti. Naši umirovljenici su ispod granice siromaštva, posebno onda kada izgube i drugu mirovinu, sa dvije su na granici siromaštva, a kad tu izgube jednu, onda su debelo ispod granice siromaštva i nije mi jasno zašto to Vlada nije htjela. Malo mi je čudna ta konstatacija, ja ću još jedanput pročitati, molim državnu tajnicu da valjda to više nikada ne spominje se, jer se kaže da Hrvatska ima jedan od najblažih uvjeta za ostvarivanje obiteljske mirovine, te uz Republiku Sloveniju najviši postotak za određivanje obiteljske mirovine od 70%. Hrvatska je, što se tiče mirovinskog sustava, neovisna o EU. Mi sami određujemo kakav će naš mirovinski sustav biti i da li je on najblaži, da li je on liberalan i ovo, koga briga? To je briga naših građana, nas ovdje, ali nije briga EU i EU nam neće nikad ništa reći što i kako ćemo mi raditi sa svojim mirovinskim sustavom. Tako da mi je neobično ovo obrazloženje koje stoji uz toga zašto Vlada ne prihvaća da kada jedan bračni drug umre, da drugi naslijedi 50% obiteljske mirovine, ili model koji je predložio kolega Hrelja koji ide istim putem, dakle to je, mi smo prepoznali problem pa imamo dva načina kako ga želimo riješiti. Prozirno je ovo strane od Vlade da nedostaje milijarda kuna za to, ne nedostaje, dakle stvar je o tome kad sam ja dao zakon, dakle zakon je dan u 10. mjesecu, dakle bilo je vremena da se taj dio uključi u proračun i projekcije proračuna, prema tome to je samo izlika Vlade zašto nije željela prihvatiti ovaj prijedlog zakona. Nadam se da smo dali sa ovime određene prijedloge Vladi ili barem neke ideje, mada je prekratko vrijeme da se bilo šta razriješi. Što se tiče nacionalne naknade, ja ih ne bi nazvao nacionalna mirovina. Ja i moja stranka Demokrati vrlo često stojimo na tome da ona nema šta raditi u mirovinskom sustavu i da je čak ne bi trebala biti vezana uz Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, jer ona nema veze sa mirovinskim sustavom, ona je dio socijalnog paketa i mora biti dio socijale. Nemojmo je zvati nacionalna mirovina, nema nikakve veze, jer s time ćemo
onda samo destimulirati ljude da ulaze u tržište rada jer kažem, zašto bih ja radio kada dođem u određenu dob, dobit ću od države toliko i toliko novaca, prema tome to je i destimulirajuća mjera, treba biti vrlo, vrlo oprezan s njom, a pogotovo što i veliki dio tih ljudi koji kandidiraju za nacionalnu mirovinu ustvari već imaju određeni dio od strane socijalnog sustava, dakle ili socijalnu pomoć ili nešto drugo. Žao mi je što evo Vlada nije imala sluha da prihvati ovaj prijedlog zakona, ali ćemo vidjeti u buduće kako će se stvari ponašati. Hvala lijepo. Prvu repliku ima gospodin Đujić. Kolega Mrsić, uvijek je lako naći izgovore i izgovori uvijek mogu biti nije vrijeme, to puno košta, nema novca, a izgovori bi mogli biti recimo kad bi te vi osjetili nekakvu volju kod Vlade, odnosno kad bi te vi osjetili da oni stvarno istinski nešto žele promijeniti, a da nije neka situacija, ali ja po postupcima Vlade i po odgovoru recimo zašto se ne prihvaćaju ovi vaši prijedlozi, nemam dojam da uopće Vlada želi mijenjati ove stvari i ove probleme. I dobro ste spomenuli ovaj dio gdje je u uvodu rečeno da je Hrvatska ima najfleksibilnije uvjete i kako se uspoređujemo s nekim zemljama. Zašto se ne uspoređujemo s onima koji recimo su bolji od nas? Zašto to ne navedemo nekako primjer? Mi to nemamo, ali želimo. Evo, potpredsjedniče, vi me ispravite. U Italiji, kada je u pitanju obiteljska mirovina, jedan od supružnika kad umre ima svoju mirovinu i 70% od supružnja. Ne ili, nego... Evo, ispravite me ako grešim. Zašto recimo ne bi taj primjer naveli u Vladi, pa mi težimo ka tome, na primjer, da i u Hrvatskoj imaju umirovljenici kad jedan od supružnika umre i jedno i drugo. Jer jedno i drugo je plaćeno državi. Tako da, mislim da bi to trebao biti put razmišljanja. A ne ovo, mi smo najbolji u ovom, pa to je to. Evo, hvala lijepo. Hvala. Gospođa Mrak... Mogu ja odgovoriti? Izvolite, gospodin Mrsić, nisam vidio. Hvala lijepo, potpredsjedniče. Da, ako možemo dati za 6782 pripadnika HVO-a negdje oko 350 miliona kuna godišnje, onda vjerojatno možemo i za obiteljske mirovine naći novce u mirovinskom sustavu. Prema tome, sustava, dakle novaca za to ima u sustavu, samo u sustavu treba stvari racionalizirati. Država treba postati jeftinija i to sami znamo, a ne da unutra krcamo samo što više zapošljavamo i u županijama i u gradovima i to je ključ svega ovoga. Ali što se tiče obiteljskih mirovina, mislim da je to nešto što i mi u oporbi, a i HDZ bi trebao ostvariti prije nacionalne mirovine, jer nacionalna mirovina je, kažem, nacionalna naknada, ne mirovina, je vezana u socijalu. Ne znam zašto je Vlada sad krenula tim putem, obiteljska mirovina je nešto što treba napraviti pod hitno. I novaca će se naći. Ako se nalazi za HVO, naći se i za ovo. Hvala. Gospođa Mrak-Taritaš. Gospodin Mrsić, odgovor. Hvala lijepo. Poštovana kolegice Mrak-Taritaš, pa vrlo jednostavan je razlog, HDZ s time kupuje glasove i to je vrlo jasno, jer ukidanje razdvajanja mirovina je bilo samo zato da se kupi braniteljska populacija koja je osjećala nesigurnost da neće se moći, da njihove mirovine su na neki način ugrožene, iako po zakonu je bilo vrlo jasno da nikakve ugroze u tome nema.
braniteljske mirovine de facto ostaju jedine mirovine po posebnim propisima i one jedine će rasti, sve drugo, druge će padati jer prvo biologija čini svoje i nema novih zahtjeva. Saborske mirovine smo tu ukinuli na moj prijedlog i prijedlog Vlade Zorana Milanovića, dakle saborskih novih mirovina nema, nema dakle niti mirovina što se tiče novih, dakle oni koji su vezani uz partizane, sindikate, domobrane, ustaše, svi oni koji su uvučeni u mirovinski sustav. Vojska i policija onako ide po posebnim propisu koji nema veze sa ovim, to je profesionalna mirovina, prema tome će ostati mirovine s posebnim propisima samo braniteljske koje rastu 30 godina iza rata. Gospodin Hrelja. Moje poštovanje, gospodine Mrsić, ali gledajte, vi ste rekli da će se morati formula korigirati, usklađivanje i tako dalje, a vi ste radili na toj formuli i ja sam s vama radio na toj formuli, ona je samo modificirana da se direktno sada od 2018. primjenjuje, a ne sa odgodom. I ja znam da je formula dobra, ali postoji drugi problem. Postoji 260, nešto malo manje, tisuća najnižih mirovina. Postoji stampedo na tržištu rada, neplaćanje doprinosa i te mirovine. I vi to ne možete korigirati sa formulom usklađivanja. Vi morate činiti nešto drugo. Vi morate ukinuti penalizaciju za te najniže da bi one porasle, da bi tih ljudi, oni su najugroženiji u mirovinskom sustavu. I još jedno provokativno pitanje. Dajte mi vi kao bivši ministar recite, postoji kategorija pripadnika domovinske vojske, ali dajte me na neki način naučite me gdje postoji precizno definiran taj termin ko je pripadnik Hrvatske domovinske vojske, a prava su unutra. Vrijeme. Hvala. Odgovor, gospodin Mrsić. Hvala lijepo. Kolega Hrelja, radili smo zajedno na formuli. Ona nije idealna, ali samo sam htio upozoriti da evo sad kad rastu plaće toliko da formula ne drži vodu baš do kraja, ona ispravlja nepravde, ali ne do kraja, i da je treba razmišljati o načinima kako to riješiti. Jedan od načina je pitanje najnižih mirovina i penalizacije najnižih mirovina, oni su najugroženiji i to je problem koji je evo i ova Vlada trebala adresirati, ali ne preko sustava nacionalne mirovine. Što se tiče domovinske vojske, unutra su domobrani, ustaše, svi oni koji su bili na nekoj suprotnoj strani, a nisu bili partizani. Dakle, da, ali to nigdje ne piše. Dakle, u tim papirima dovoljno da vam je neko potvrdio da ste vi bili u domobranima tada i tada, dva svjedoka, vi ste dobili mirovinu kao pripadnik domovinske vojske. Na taj način je HDZ unutra stavio i ustaše i sve ostalo, stavio ih je po tu kategoriju jer jednostavno na taj način nije mogao kako drugačije riješiti te ljude. Posjeća na deja vu metode, jel da? Gospodin Bačić, izvolite. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Kolega Mrsić, vi ste ovdje obrazlagali kako je dobro da je sve što je moguće više umirovljenika sa dužim radnim stažom, jer da to automatski povećava mirovinu. I vi ste se kao ministar zalagali pa ste propisali da će se od 2038. godine ili 7. godine ići u mirovine sa 67 godina, da bi kroz mirovinsku reformu koja je bila na tragu da se ostane što je moguće više u svijetu rada, da se relaksira, ako tako mogu reći, mirovinski sustav i učini održivim, vi ste bili onaj supotpisnik da se takav stav, po meni ispravan i pravilan pristup, da se ukine. I sad se dogodili smo to da je temeljna referendumska inicijativa se izmijenio zakon na način da je sada vraćeno i ukinut i vaš prijedlog kojega ste vi potpisali, je tako. Prema tome što se toga tiče, govorimo o tom vjerodostojnosti kada ovdje nastupamo za ovom govornicu. Hvala. Mrsić, odgovor. Ja ne znam koliko ja puta moram ponoviti, gospodine Bačić, ja referendumsku inicijativu potpisao nisam. I dalje stojim na tome da je trebalo ostaviti ovo što smo ostavili u zakonu 2013. odnosno 2014. I to je način kako smo mogli da ljudi ostanu duže
duže u svijetu rada. Vaš ministar Pavić je ničim izazvan krenuo ovim putem i uništio to što smo mi dogovorili i sa sindikatima i sa socijalnim partnerima. Dakle, još jedanput, gospodine Bačić, ja nisam potpisao inicijativu da se ide u referendum. I molim da to zapamtite, to vaši iz HDZ-a, vi kao predsjednik kluba valjda recite svojima da to već jedanput tu laž ne maknu, ja ipak svoju vjerodostojnost čuvam, a što se tiče samog zakona, niste trebali dirati Zakon o mirovinskom osiguranju, a išli ste ga dirati samo zbog branitelja, hvala, jer su od branitelji stisli da i dobijete što više glasova od njih. Hvala gospodine Mrsić. I time zaključujem raspravu i glasovat ćemo kada se steknu uvjeti. Sljedeća i zadnja točka danas je Konačni prijedlog zakona o dopuni zakona o obveznom zdravstvenom... Dobro. Konačni prijedlog zakona o dopuni zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju. Hitni postupak, prvi i drugo čitanje. To je zakon čija je predlagateljica zastupnica Anka Mrak-Taritaš. Na temelju članka 85 Ustava RH i članka 72 i 204 Poslovnika Hrvatskog sabora. Prigodom utvrđivanja dnevnog reda prihvatili smo prijedlog predlagatelja da se ovaj zakonski prijedlog raspravi po hitnom postupku. Sukladno članku 204, ipak neki ritual mora biti, razumijete me, da, Poslovnika, hitni postupak objedinjuje prvo i drugo čitanje, a amandmani se moraju podnositi, mogu podnositi do kraja rasprave. Po članku 197 Poslovnika, raspravu su proveli Odbor za zakonodavstvo i Odbor za zdravstvo i socijalnu politiku. Vlade dostavila mišljenje. I sada će gospođa Anka Mrak-Taritaš, zastupnica i predlagateljica ovoga zakona, uzeti riječ. Izvolite. Ispričavam se, ali... Sprige. Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani državni tajniče, kolegice i kolege. Neće mi niko zamjeriti ako se našalim, doktori i oni drugi. Jer vidim da su ove jake snage, ove doktorske, a mi smo oni drugi koji, eto, smo ipak tu, ali nećete mi zamjeriti, što sam se našalila. Evo, mi smo danas uspjeli dobiti i mišljenje Vlade, još istina Bog je friško ispod čekića, pa ću u jednom trenutku, kad ću obrazlagati prijedlog, se referirati na toga. Mi smo ovaj prijedlog izmjene i dopune zakona uputili 13. ožujka 2020. To je bio petak kad se je sastalo prošireno predsjedništvo Hrvatskog sabora i zaključili da će i sabor raditi u jednim određenim uvjetima. Tek idući tjedan od srijede, odnosno četvrtka, su bile za razinu Hrvatske uvjeti. No, to smo predložili u trenutku kad se je već problem samoizolacije pojavio kao jedan ozbiljan problem. Već na jednu od prvih izlaganja ministra Beroša, mislim da je to bilo u Varaždinu, ga je neko pitao kad je neko u samoizolaciji dobiva naknadu za ta dva tjedna u iznosu 2125 kuna i što namjerava učiniti, i tada je bio nekakav nemušti odgovor da će vidjeti, da ne zna, da to nije iz resora njega, da će vidjeti i sve ostalo. Ono što mi, odnosno što ja u ime GLAS-a i u svoje tražim danas i predstavljam vam je taj prijedlog izmjene i dopune tog zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju. Ne moram posebno naglašavati da je ovaj prijedlog povezan sa situacijom i krizom uzrokovanom koronavirusom. Jedna od posljedica širenja, odnosno mjere sprječavanja širenja virusa za mnoge naše sugrađane je i određivanje samoizolacije. Ne samo zato jer su bolesni, nego zato što postoji sumnja na bolest ili mogućnost da su bolesni jer se zaraza pojavila u njihovoj najbližoj okolini. Ljudima koji su u samoizolaciji u velikom broju slučajeva dijelom ili u potpunosti onemogućen rad. I tu dolazimo do problema koji smo mi ovim prijedlogom željeli riješiti. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome
da svi oni koji ne mogu raditi, odnosno koji ne mogu uzeti bolovanje za vrijeme propisane samoizolacije, primaju novčanu naknadu HZZO-a. Ta naknada ne može biti, i to za puno radno vrijeme, veća od proračunske osnovice, uvećane za 28%. Prevedeno na jezik koji možemo svi lakše razumjeti, ona je za mjesec dana u iznosu 4.257,28 kuna mjesečno, a za dva tjedna samoizolacije ne može biti veća od već spomenutih 2.125 kuna. Drugim riječima, osoba koja možda ili vjerovatno nije bolesna, ali po naredbi mora biti doma dva tjedna, će dobiti naknadu u ovom navedenom iznosu. Što je ovdje ključni problem zbog kojeg predlažemo dopunu zakona? Ključni problem je u tome da ovakva odredba propušta upitati se koji je njen osnovni smisao. Po mom mišljenju, osnovni smisao samoizolacije je da se spriječi širenje, odnosno smanji mogućnost širenja zaraza. I to je u redu, to je cilj koji je opravdan ili se barem svi slažemo da je opravdan i da u tom dijelu nema spora. Ali drugo pitanje je, postiže li se ovakva mjera tako određeni cilj? Moj odgovor na to pitanje, i zato i predlažem dopunu zakona, je ne. Svakako ne bez vidljivog rizika da će ta mjera na različite načine biti izigrana. Vrlo jednostavno. Financijski gubitak kojim se određena ljudi koji se nalaze u samoizolaciji nepotrebno povećava rizik od širenja bolesti. Zbog straha od novčane štete, oni bi mogli pokušati izbjeći propisivanje ili se u ekstremnim slučajevima ne pridržavati. To smo kroz ovaj period, dakle od malo više od mjesec dana, imali prilike i vidjeti. I time zapravo nepotrebno dovodimo u rizik mjere koje se općenito provode sa sprječavanjem širenja virusa i koji se ulaže veliki napor i veliki državni novac. Umanjena efikasnost tih napora zbog ovakvih propusta nepotreban je rizik koji može u konačnici samo više koštati nego da smo u startu stvari posložili kako treba. Dakle, ovim prijedlogom dopune zakona koji vam predstavljam određuje se da naknada za zaposlene u vrijeme samoizolacije bude 100% od osnovice za naknade plaća. Takva odredba nije nepoznata sa zakonom o obveznom zdravstvenom osiguranju ili je naknada u 100%-tnom iznosu predviđena, na primjer, za privremenu nesposobnost zbog ozljede na radu. Dakle, čak ni ne uvodimo nikakvo novo rješenje koje bi ovim zakonom bila nepoznanica. Samo jedno od već postojećih mogućnosti primjenjujemo i za slučaj samoizolacije. Mene zaista zanima, a to je da li za vrijeme samoizolacije koje je propisano za liječničko osoblje, odnosno za medicinske sestre, doktore koji su vrlo ugroženi, da li primjenjujete ovo ili primjenjujete odredbu koja bi definirala da je tu tema ozljede na radu. Dakle, oni su svojim radom morali otići u samoizolaciju. Zanima me što je to, što ste se tu odlučili i što tu je u primjeni. Bilo bi puno korektnije da to imamo ovako definirano. Inače, da malo ne mogu odoliti onom zovu sirene, pa da malo taj odnos vlade. Vlada je, dakle, deklarativno zaista zatražila od svih nas konstruktivan pristup i neku vrstu, barem prešutno, podrške za neke od ključnih poteza u ovo vrijeme. To je veliki zahtjev bilo koje vlade prema opoziciji. I sasvim iskreno, posao opozicije nije da vladi pomaže ili da je olakšava život, upravo suprotno. I bilo bi vrlo opasno da zbog epidemije virusa se poremete ti odnosi koji su normalni i nužni za funkcioniranje demokratske države. Ali kritička uloga opozicije zajedno sa kritičkom ulogom medija je ključna. Ali usprkos tome, mi mislim naravno na cijelu opoziciju, ponašamo se konstruktivno i odgovorno. Pokušamo svojim prijedlozima i idejama doprinijeti borbi protiv virusa i ublažavanje njegovih posljedica. Ali usprkos, i zato sam i rekla deklarativno pozivu, vlada našu konstruktivnost
i na naši napori ne nalaze na plodno tlo. Nismo se ni milimetra odmakli od starih navika da ne može proći samo zato jer je prijedlog opozicije, a to nije dobro. I danas, evo još friško ispod čekića, mi smo dobili odgovor Vlade, je danas bilo na sjednici, gdje Vlada odgovara i predlaže Hrvatskom saboru da ne prihvati predmetni prijedlog zakona. I sad razlozi zašto su. Kaže, u odnosu na navedeno, Vlada Republike Hrvatske ukazuje na to da predlagatelj nije procijenio iznos potrebnih sredstava za provedbu predloženog zakona, niti izvore sredstava iz kojih bi zavod osigurao potrebna sredstva, a s obzirom da zavod raspolaže određenim sredstvima koje su namijenjene za troškove zdravstvene zaštite i novčane naknade, koji osigurane osobe mogu ostvariti u okviru obveznog zdravstvenog osiguranja, a ista su već raspoređena po aktivnostima financijskog plana za 2020. godinu, zavod predloženo povećanje naknade plaća neće moći provesti ako se ne osiguraju dodatna financijska sredstva u državnom proračunu Republike Hrvatske. Pa nismo mi ni mislili da se neće morati moći trebati osigurati dodatna sredstva. Očekivali smo zaista da se ozbiljno naš prijedlog shvati. Očekivali smo da zaista se nekako vodi računa o tome, čak što više, tog 13. ožujka smo imali najavljenu presicu da predložimo naš prijedlog kluba, zapravo prijedlog išao od mene i smo tražili hitnu proceduru. No, mi u odnosu na tad, gdje nam na vratima bio ta nesretna korona i nekakva, dakle, apsolutno nešto što nismo znali ni koliko će dugo trajati, ni koliko mrtvih u Hrvatskoj može biti i koliko može biti oboljenih, mi smo rekli, ok, nećemo sad uopće ići s tim presicom i s tim van, nego smo rekli, dali smo taj prijedlog, molimo Vladu da u setu svega što ima o tome vodi računa. Dakle, o kojem uopće financijskom opterećenju se može raditi? Prema službenim podacima, u Hrvatskoj je jučer bilo 13.670 ljudi zbog bilo u samoizolaciji. Ogromni broj, ako zbog financija počnu izbjegavati mjeru, a vrlo mali da im se nadoknadi puni iznos plaće. Dakle, imamo toliko ljudi, točno se može znati o čemu je riječ. Ja, gledajući, čitajući, promatrajući sve ovo, mi se čini da je ta samoizolacija zaista izuzetno dobra mjera. Zamislite trgovca koji neki koji su u samoizolaciji mogu raditi svoj posao, mogu raditi posao od kuće. Vi koji ste liječnici, ne možete. Netko tko radi s ljudima koji je trgovac ne može. Prema tome, čini nam se i apsolutno smo sigurni da je ovo jedan prijedlog koji je mogao naći na plodno tlo. Mi čak ne bi imali ništa protiv da je onom setu mjera da se Vlada odlučila i rekla ok, mi idemo s tim. Mi bi se malo hvalili i rekli to je bio naš prijedlog, ali apsolutno podržavamo. No, do toga nije došlo jer ovaj odnos između pozicije i opozicije je apsolutno jednosmjerna ulica u kojoj ako podržavate ono što je Vlada predložila, onda ste konstruktivni, a ako ne podržavate, onda ste populisti, a ako imate još i nekakvu ideju i nekakav prijedlog kako bi to moglo, onda dobijete obrazloženje, neki put s malo više argumenata, neki put s malo manje argumenata, ali dobijete dodatno obrazloženje. A ono što smo mi još ovdje predložili je nešto što nam se učinilo da bi bilo neophodno potrebno da se jednako tako riješi, a to su osobe koje su se odlučile donirati pojedini organ. Dakle, osoba koja je donirala, ona za vrijeme kad se nalazi na bolovanju dobiva istu tu naknadu od već spomenutog iznosa koji sam nekoliko puta spomenula, a to je mjesečno u ovom trenutku 4.257,28 kuna. Kad smo se već odlučili predložiti ovu izmjenu i dopunu zakona, onda smo odlučili se i to promijeniti, jer netko tko je odlučio donirati svoj organ, bubreg, dakle sve ono opće šta je moguće, mislimo da za vrijeme kad je na bolovanju treba imati
100%-tnu naknadu za vrijeme tog bolovanja. Kolegice i kolege, ima nas relativno malo, sad je zahvaljujući kolegi Đujiću malo nas je, dakle tu smo ravnotežu između doktora i svih onih ostalih, ali ja još jedanput nekako s ove govornice želim poručiti sljedeće. Ovaj prijedlog je konstruktivan, dobronamjeran je, promišljen je. On omogućuje ostvarivanje temeljnog cilja oko kojeg se svi slažemo, a to je zaustavljanje koronavirusa i ispravljanje jedne očite nepravde. Stvarno ne vidim razlog da se ne prihvati. Ako želite konstruktivnost i zdrav razum s naše strane, pri tom mislim strane oporbe, onda morate i vi biti spremni na konstruktivnost i zdrav razum. Nemojte da u ovo doba koronavirusa, u ovo doba kad ne znamo svi zajedno što nas čeka, koliko to dalje mora ići, da taj odnos između oporbe i vladajućih ostane jednosmjerna ulica. Ali, ona može i ostati jednosmjerna ulica u ovom Saboru, ali pomognite našim građanima. Pomognite, dakle, samoizolacija je zasigurno jedna od dobrih opcija, pogotovo kad se borimo protiv nepoznatog na način na koji se je to radilo u 19. stoljeću. Dakle, smanjenjem kontakta, da međusobno nemamo kontakte, da smo doma. Prema tome, ovo je jedan od onih prijedloga koji apsolutno možete prihvatiti. Vi to ne želite prihvatiti jer svi smo se promijenili u doba ova koronavirusa. Nemojte da jedini koji se nisu promijenili je vladajući HDZ i da se tvrdoglavi, a u konačnici se tvrdoglavite na račun naših sugrađana. Hvala lijepo. Hvala i vama. Gospodin Đujić, replika. Hvala lijepo. Kolegice Mrak-Taritaš, ovo je dobar prijedlog, kao i niz prijedloga koji su u ovom periodu došli od strane opozicije i to stvarno dobronamjerno. Međutim, ja mislim da nijedan prijedlog opozicije, nijedne stranke opozicije u ovih mjesec i pol dana od strane vladajućih nije prihvaćen i imam dojam da neke stvari su prihvaćene kasnije kao predlozi vlade i s tim nemam problem i ponovo ću ponoviti u ovom visokom domu da je ovaj problem pitanje koje se tiče svih građana, ne lijevih, desnih, virus ne pozna vladajuće i opoziciju i da bi svi trebali zajedno djelovati, da svi imaju dobrih prijedloga, ali bojim se da vlada ovakvim odbijanjima šalje lošu poruku. I to je ta priča o jednosmjernoj ulici koju govorite, ali šta sam htio reći, rekli ste, osvrnuli ste se na ovo mišljenje vlade da zavodu nisu osigurana dodatna sredstva, pa tek će se sad pokazati, evo ja sam danas čitao izvještaj ravnatelja zavoda koji kaže da je puno, puno manji broj bolovanja nego prošle godine, što znači da puno novca ide manje na tu, recimo, stavku. I sigurno će u zavodu biti manje stavki iz kojih se ovo moglo namiriti. Ali i s druge strane, što ste i sami rekli, mogla su se naći sredstva u proračunu ako bi bilo volje za to da se riješi. Odgovor, izvolite. Ja nekako uvijek mislim da treba razmišljati šta je konačni cilj. Da li nam je konačni cilj da ljudi zaista ostaju, odnosno onima kojima je propisana samoizolacija, budu u toj samoizolaciji? Da li je konačni cilj države da ih financijski omogući da oni za ta dva tjedna dobiju naknadu koju trebaju dobiti? Ako je to konačni cilj, i to sam i u izlaganju i rekla, a mogu i ponoviti, nisam ja sujetna i nismo mi sujetni, pa mogli ste onom paketu mjera koji su bili ožuja, koji je bio tako dosta nejasan, ali travanjski paket mjera, travanj 1.0, moglo se ići s tim prijedlogom, ja bih odustala od ovog i rekla vlada je krenula s tim prijedlogom i dobro je napravila. Tvrdoglavost nikad nikom nije ništa dobro donijela. Dakle, mi ovdje možemo koristiti ovu govornicu, možemo koristiti ovu sabornicu da međusobno razmjenjujemo mišljenje, stavove i ostalo. Ali, iza ovog je u ovom trenutku više od 13.600 ljudi. Gospodin Mrsić. Kolegice Mrak-Taritaš, pa ako se može naći 40 milijuna kuna za bolnicu u Mostaru, pa onda ravnatelj Mostara kaže, ah, nisu to neki novci,
onda vjerojatno se i za ovu stavku su se mogli naći novci i sredstva, jer Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje svaku godinu završava u plusu, dakle nije u minusu, to nisu ogromna sredstva, ovo što je rekao i kolega Đujić, manje je bolovanja, međutim ono što je isto pitanje, što će se uopće desiti sa našim sustavom sada kada popusti korona i kad vidimo koje će biti posljedice ove blokade koje smo imali u proteklih mjesec dana. Ovo je samo jedna izlika Vlade da ne da pozitivno mišljenje na ovo, a iako bi svaka Vlada i svaka razumna zdravstvena administracija dala pozitivno mišljenje i ovo promijenila, ja se nadam da će biti pameti u Vladi ili u HZZ-u da ako ne ide ovim zakonom da onda ide na drugi način. Hvala. Da se promijeni. Odgovor. Pa upravo tako, znate, kad nekom nešto poklonite, onda taj kojem to poklonite kažete pa i baš i nisu neki novci. Ja sam sigurna da svakom onom koji se nalazi u samoizolaciji i koji bi za ta dva tjedna umjesto tih 2100 kuna primio pola svoje plaće, bi apsolutno razumio o čemu je riječ. Ovdje više nije odnos vladajućih i opozicije, je to taj odnos koji se nije u nijednom trenutku promijenio i mi možemo predložiti da danas srijeda, četvrtak, 16 sati i 36 minuta, vladajući bi rekli to ste krivo naveli, trebali i u prijelazne i završne odredbe. Mi smo se na to naučili, ali ovdje je riječ o jednom konstruktivnom prijedlogu koji je imao sve elemente da se prihvati, ali evo ja sam iz tog obrazloženja pročitala razlog zašto se on ne prihvaća. Imala sam još prije podne dok nije bila sjednica Vlade neku malu nadu, no međutim nada me je napustila iza sjednice Vlade. I na kraju gospodin Ćelić. Hvala gospodine potpredsjedniče. Poštovana kolegice Mrak-Taritaš, nije baš sve tako crno-bijelo, s ove strane su sve bivši ministri osim kolege Đujića, a nadam se da će i on u nekoj budućoj perspektivi biti jedan od ministara, možda ne za dva mjeseca, ali dovoljno je mlad, možda i za 10 godina još će biti mlad. Dakle, vi ste govorili ovdje o 13.600, dakle kad to pomnožite to je negdje oko 30 milijuna kuna, tamo ste naveli da nisu potrebna nikakva dodatna sredstva, naravno da ne može se to samo tako gledati. Međutim, kad govorimo o zdravstvenim radnicima, recimo i oni koji sada u turnusima rade, tu se ne primjenjuje ovaj zakon o obveznom zdravstvenom osiguranju, nego zakon o radu, gdje onda poslodavac isplaćuje punu plaću i tako su isplaćene plaće, dakle, za ožujak unutar zdravstvenih ustanova. Dakle, drugo je pitanje za ove neke druge koji za vrijeme samoizolacije mogu i raditi od kuće. Odgovor, izvolite. Ja sam namjerno, sam raspravljala u ime, odnosno imala raspravu ime, želi li neko od predstavnika, nema predstavnika odbora, pa onda ne mogu ni htjeti raspravljati kad ih nema. Otvaram raspravu. Prvi je na redu gospodin Ivan Ćelić ispred Kluba zastupnika HDZ-a. Izvolite. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Poštovane kolegice i kolege,
U siječnju ove godine Svjetska zdravstvena organizacija je proglasila izbijanje nove koronavirusne bolesti javnozdravstvenom prijetnjom od međunarodnog značaja. RH je vrlo rano započela s mjerama nadzora nad povratnicima iz zahvaćenih područja s ciljem ranog otkrivanja oboljelih osoba. Odluku o proglašenju opasnosti od epidemije ministar je donio 4. ožujka, a epidemiju proglasio 11. ožujka. Istog tog dana Svjetska zdravstvena organizacija je proglasila pandemiju COVID-a. Premijer Andrej Plenković je 24. ožujka predstavio prvi paket mjera vrijedan 30 milijardi kuna. Prva najvažnija mjera bila je beskamatna odgoda javnih davanja poreznim obveznicima s poteškoćama, dakle poreza na dohodak, poreza na dobit, doprinosa za mirovinsko i zdravstveno osiguranje za 3 mjeseca s mogućnošću 3 mjeseca produljenja. U travanjskom paketu mjera gospodarstva, koji je prije svega bio orijentiran prema poduzetnicima, vlada je odlučila povećati njima potpore u poteškoćama za očuvanje radnih mjesta i to je sve koštalo oko 8,5 milijardi kuna za travanj i svibanj. Sve su to mjere koje vlada poduzima kako bi u ovim izazovnim i zahtjevnim vremenima očuvala svako radno mjesto, kako bi pomogla poduzetnicima da prebrode ovo krizno razdoblje. Zbog aktualne epidemiološke situacije uzrokovane pojavom novog koronavirusa, u skladu s člankom 39. točkom 3. Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju, pravo na naknadu plaće kao jedno od prava iz obveznog zdravstvenog osiguranja uz pravo na zdravstvenu zaštitu pripada osiguraniku u vezi s korištenjem zdravstvene zaštite iz obveznog zdravstvenog osiguranja ako je izoliran kao kliconoša ili zbog pojave zaraze u njegovoj okolini. Moram istaknuti kako je zakon novelirao ovaj dio davno prije pojave koronavirusne bolesti i odredbe tog zakona su primjenjivane kad je netko recimo kliconoša salmonele ili kod zaraze virusom morbila i sada je u tu skupinu zaraznih bolesti pribrojan i novi koronavirus SARS-CoV-2. Ono što treba istaknuti, što sam već spomenuo, dakle kod onih na prvoj liniji bojišnice, recimo to tako, a to su liječnici, medicinske sestre, drugo medicinsko osoblje, ali i ostali djelatnici u zdravstvu kao što su servirke, spremačice, primjenjuje se članak 95. Zakona o radu koji regulira naknadu plaće, a koji glasi da za razdoblja u kojima ne radi zbog opravdanih razloga, radnik ima pravo na naknadu plaće. Znači u ovim situacijama gdje zdravstveni radnici rade u turnusima i 14 dana su kod kuće ili kod onih kod kojih je određena samoizolacija jer su bili u kontaktu, tu se primjenjuje članak 95. i isplaćuje se puna plaća i ta naknada se dakle isplaćuje na teret poslodavca. Primjena delimitiranih naknada na teret HZZO-a u ovakvim slučajevima ozbiljno bi financijski opteretila naš sustav, a vrijedi istaknuti da u novonastaloj situaciji nisu osigurana dodatna sredstva, što je kolegica Mrak-Taritaš rekla, dakle 13.600, ako to pomnožimo sa 2.125, to je negdje oko 30 milijuna kuna. Ovo što je kolega Mrsić rekao za 43 milijuna kuna, moram samo reći da bih mu preporučio, ako nije pročitao tekst od gospodina Miljenka Jergovića, dakle pitanje što bi to značilo i na koji način bi opteretilo klinički bolnički centar u Splitu, koji je jedini klinički bolnički centar od Dubrovnika do Zadra, o tome isto tako treba voditi računa. Nemojmo se obazirati na one koji trenutno vode bolnicu u Mostaru, a to ne bi bilo umjesno sada komentirati, jer ne radi se o njemu, nego se radi o ljudima koji žive u Mostaru i u okolici. Ovdje bismo mogli govoriti o problemu brojnosti bolovanja. Jedan od prioriteta svakog osiguravatelja, pa tako i HZZO-a, jest destimulirati bolovanja, a ona se u našoj zemlji koji put i neopravdano zlorabe. Naknada plaće za vrijeme izolacije isplaćuje se osiguraniku na teret HZZO-a od prvog dana korištenja prava prema članku 41. stavku 1. Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju,
temeljem izvješća o privremenoj nesposobnosti odnosno spriječenosti za rad koje osiguranik podnosi neposredno HZZO-u uz prilaganje potvrde o plaći izdane od strane poslodavca. S obzirom na sada poprilično restriktivne mjere, HZZO je tu uveo tu iznimnu situaciju, dakle da se postoji mogućnost podnošenja zahtjeva elektronskim putem bez prilaganja izvješća, dakle osiguranik kojem je od strane nadležnog epidemiologa utvrđena potreba izolacije, o čemu će HZZO zaprimiti obavijest, on se odmah upućuje u izolaciju, a izabranog doktora je obavezan obavijestiti o tome telefonski ili putem e-maila. Prema članku 55. stavku 2. točki 7. Zakona o zdravstvenom obveznom osiguranju za vrijeme trajanja privremene nesposobnosti zbog izolacije osiguraniku pripada pravo na naknadu plaće u iznosu 100% od osnovice za naknadu plaće. Kratko ću se osvrnuti dakle na ovaj dio vezan za transplantaciju. Mislim da je to nešto o čemu svakako treba ozbiljno razmisliti, dugoročno gledano, i mislim da bi to HZZO trebao u nekim sljedećim razmatranjima staviti u onu kategoriju u kojoj je kategorija dakle profesionalne bolesti odnosno ozljede na radu. Ova Vlada izabrala je životnu i zdravstvenu sigurnost hrvatskih građana te je poduzela mjere koje su u usporedbi s dinamikom širenja virusa u drugim zemljama u Europi i u svijetu bile prilično uspješne u ograničavanju dosadašnjeg širenja zaraze. Dočekali smo i današnji dan, danas je premijer Plenković predstavio tri faze popuštanja mjera koje počinju od 27. travnja. Dakle, pored prioriteta zdravstvene sigurnosti, naravno da država treba voditi računa o gospodarstvu i uzimajući u obzir cjelokupni kontekst u kojem se nalazimo, vodeći se načelom najboljeg interesa i za pojedinca i za zajednicu, ali vodeći računa i o tome da očuvamo funkcionalni sustav, smatramo da se postojećim mjerama ni na koji način ne doprinosi širenju zaraze novim koronavirusom, jer tu je pitanje i osobne odgovornosti, dakle za one ljude koji su zaraženi, oni nikako ne bi smjeli izlaziti. Vjerujem da nam tu jedan od razloga zašto je Švedska išla sa ovakvim mjerama je što je kod njih pojam osobne odgovornosti puno, puno veći nego u Republici Hrvatskoj i u tom smislu trebamo gledati prema skandinavskim zemljama. Ali unatoč svemu, Klub zastupnika HDZ-a ne može podržati ovakve dopune Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju. Hvala. Hvala i vama. Gospodin Tomislav Panenić. Nema ga, gubi pravo. Gospodin Hrvoje Zekanović. Nema ga, gubi pravo. Gospodin Saša Đujić ispred kluba SDP-a. Ima ga, ne gubi pravo. Ima. Ima ga. Hvala lijepo. Evo, ja ću na početku svoje rasprave reći da ja, na primjer, nemam ništa protiv financiranja bolnice u Mostaru i mislim da bi čak to financiranje trebalo još pojačati, jer da nema bolnice u Mostaru, gdje bi radili hrvatski vrhunski doktori poput doktora Paladina kad ih HDZ recimo potjera iz Hrvatske? Onda oni ne bi imali gdje ići da nema bolnice u Mostaru. Tako da ja recimo podržavam tu bolnicu neovisno o ravnatelju, zato što ipak onda ti naši vrhunski stručnjaci imaju gdje još pomagati ljudima i onda veliki broj hrvatskih građana čak i ide tamo na liječenje. U Puli, gospodin, pa doktor Paladinović radi u Puli isto. Da recimo da izgubio bi nit da nije bilo ovaj bolnice u Mostaru u ovih godinu i pol dana. Ali evo da se vratim na temu, dakle što se tiče ovog prijedloga, Klub SDP-a će podržati ovaj zakon, naravno, budući da smo mi mi smo isto predlagali neke izmjene na ovom tragu, ali ono što želim naglasiti opet kod ovog prijedloga kolegice Mrak-Taritaš je da je on dobar, realan i predan na vrijeme, što je najbitnije. Dakle, puno prije, kad se tek pojavili problemi sa ljudima koji moraju biti u samoizolaciji, i stoga mi još više nije jasno zašto Vlada ne da odbija ovaj prijedlog, nego zašto prije nije kroz svoje mjere ugradila
ove izmjene u neka svoja rješenja, a to je mogla. Jer mnogi zakoni danas koji su na snazi i koji su bili na snazi do unazad mjesec dana nisu bili prilagođeni situaciji u kojoj se našla Hrvatska, odnosno u kojoj se našao cijeli svijet. Jer nije niko ovo očekivao, niti smo se ikad iko od nas u svom životu susreo s nečim ovakvim. I onda smo neke zakone mijenjali u hodu. Tako i ove odredbe koje su ovdje, po kojima se danas provode zakoni, nisu prilagođeni današnjim problemima. Evo, kolegica Mrak-Taritaš, a i mi mnogi drugi u javnosti smo u ovom periodu puno tih razloga naveli. Zbog čega je to problem da ljudi kojima država naredi da moraju biti u samoizolaciji, i ne, nije problem što je država naredila, nego je interes svih građana da oni stvarno tamo i budu dok ne prođe tih 14-15 dana, da onda imaju ovako smiješnu naknadu i puno, puno manju od svojih prihoda. Onda smo imali one susrete, da situacije da neki ljudi koji uđu u Hrvatsku lažu uopće od kud su došli, di su bili, s kim su bili u kontaktu, od straha da ne bi morali završiti u samoizolaciji, da će izgubiti svoje prihode i egzistencijalna primanja, i onda ovoga, zbog toga lažu i u biti ugrožavali su sve druge. I onda Vlada, umjesto da da prijedlog da se tim ljudima, da promijenimo ovu odredbu upravo na ovaj način, da ti ljudi mogu imati ovoga dostojnu naknadu, Vlada želi recimo taj problem rješavati praćenjem pučanstva mobitela, na primjer. Evo, to je bio odgovor Vlade. Umjesto financijski obeštetiti te ljude, Vlada je htjela pratiti. E, to nisu dobri prijedlozi, recimo, i to nisu dobra rješenja. Mi smo recimo prošli tjedan ovdje, ili možda čak i ovaj tjedan, više sad nisam ni siguran, ovaj tjedan, jučer smo mijenjali, jučer smo imali zakon o strancima kada smo mijenjali jednu tehničku odredbu da 30 dana nakon proglašenja završetka pandemije se ovoga mogu podnositi zahtjeve za oni stranci kojima su dozvole istekle. Prije dva tjedna, tri smo imali, što se tiče osobnih iskaznica i dokumenata, jedan cijeli paket produljenja nevažećih dokumenata praktički. I to je prilagodba novo nastaloj situaciji. Ista stvar je i s ovim zakonom. I predanje na vrijeme, dakle, kolegica je rekla nekoliko puta, u drugom mjesecu prije uopće ove blokade je on najavljen. I govorimo svi o tome, i što je najbolje, i vi vladajući ste svjesni tog problema. Ali Vlada nije napravila ništa po tome. Ja sad stvarno imam dojam da ovoga, jedini razlog je to što to dolazi prijedlog iz opozicije. I što predlaže opozicija nešto i da se zbog toga to ne želi prihvatiti. A ne da je ovo trebalo biti prihvaćeno danas, ni jučer, ni prije, nego prije dva mjeseca je to trebalo biti. Mi sad idemo u popuštanje mjera, već praktički, doduše po meni ne znam ni koliko su neke stvari opravdane u ovim popuštanjima, koliko su one isključivo plod nekog pritiska i situacije, ali vidjet ćemo, vrijeme će to svoje pokazati. I opet ću naglasiti, dakle, cijelo ovo vrijeme opozicija je pokazala veliku odgovornost po meni, konstruktivnost sa svojim prijedlozima, podržali smo sve prijedloge, 95% prijedloga vladajućih smo podržali, jer to tako i treba biti, jer su u interesu svih građana, nijedan naš prijedlog nije prihvaćen. Nijedan amandman, nijedna inicijativa, nijedna izmjena zakona. Pa nije baš da sve što smo mi predložili ne valja. A da ne govorim da situacija u kojoj smo danas, da se ovo rapidno mijenja iz dana u dan, da je danas situacija puno drukčija nego što je bila i prije mjesec dana, i prije dva, i prije tri. I stoga već trebamo predlagati neke nove mjere, a nismo još proveli ni ono što smo trebali napraviti odmah na početku. I recimo, evo, i na tom tragu SDP je imao cijeli niz paketa ovoga razno raznih prijedloga. I tako smo imali, osim zaštite zdravlja građana, zaštite ekonomskog zdravlja i zaštita hrvatske valute, mi smo imali, evo, ovaj zdravstveni paket prijedloga, i ja ću se sad osvrnuti na neke stvari. Neke stvari smo mi predlagali prije 2-3 tjedna, Vlada ih tek sada kroz ova popuštanja uvodi. Recimo, mi smo se zalagali za koordinirano i široko testiranje uključujući, znači, povećan opseg testiranja građana, uključujući i nasumična testiranja, odnosno da vidimo koliko je ljudi uopće u populaciji prohodalo virusa, da to ni ne znaju, da nisu imali nikakve simptome. Evo, recimo, mene je zbunila činjenica da mi zadnjih nekoliko dana, recimo, imamo u odnosu na prethodne u tim mjerenjima, imamo, na primjer, 40 zaraženih, dan prije smo imali 10. Ali nam onda kažu iz stožera, ne, to je puno manje nego prije jer sada više ljudi testiramo. Da li to znači da ona prijašnja testiranja
su bila premala, odnosno da su ona bila u većem obimu, da li bi mi imali, ne bi imali onaj, onu linearnu rast od 60 zaraženih dnevno kako nam je stožer predstavio, ili bi te brojke bile puno, puno veće. Pa vi ste morali zadovoljiti ono 7 kriterija da se nekog testira. Danas ljudi svjedoče po novinama koliko su puta išli prema zdravstvenim djelatnicima i molili da ih se testira, imali su sve simptome, odbijalo ih se i onda su ugrozili i sebe i obitelj i druge da bi na kraju ispali zaraženi. Pa recimo to mi nije jasno, zbog čega se to nije provodilo. A to je SDP predlagao još prije 2-3 tjedna. Također predlagali smo da Hrvatska mora pod hitno krenuti u proizvodnju medicinske opreme, maski, rukavica i toga. Ne da ovisimo samo o uvozu. I recimo prije 2-3 tjedna ministar Horvat kao 1000 stvari do sada je revolucionarno najavio kako ćemo mi proizvoditi M3 maske za cijelu Europsku uniju. Pa kad to najavi ministar Horvat, mene je onda strah da od toga stvarno neće biti ništa. Tako je on, već po njegovom, tu se proizvode velike marke, ne znam, velike industrije i tako dalje. Tu treba napraviti veći intenzitet i ja mislim da Hrvatska ima znanje i kapacitet da može proizvoditi dovoljan broj medicinske opreme koju bi onda bilo nužno osigurati za sve građane, odnosno za što širi krug ljudi, a ne samo za medicinske djelatnike i one nemedicinske djelatnike koji žive, koji rade u medicinskim ustanovama i u onim rizičnim ustanovama, na primjer u domovima za starije i nemoćne u koje nam se dešavaju ti takozvani proboji proteklih dana. Dakle, ljudi tamo rade bez adekvatne opreme. Da li zato što je nema, što ravnatelji stvarno nisu mogli ostvariti, odnosno nabaviti zaštitnu opremu za svoje djelatnike, ili su na tim pozicijama nekakvi ravnatelji koji su postavljeni po nekakvim političkim ključevima, pa onda to nisu bili ni u stanju, ni ne znaju. Ja to ne znam. Ja čak bi se ovdje usudio reći da nisu mogli čak ni nabaviti, jer nemaju otkud. S druge strane, zašto ne bi uveli testiranja za djelatnike u domovima? Evo, ja znam da, na primjer, KBC Rijeka inzistira, na primjer, na tome ako neko iz staračkog doma dolazi na operaciju u bolnicu, da ga se testira prije dolaska u bolnicu i nakon što prođe operaciju, na primjer, neko od starijih korisnika tih domova, kuk ili nešto, nakon što ga operiraju, tek po testiranju ga vraćaju nazad. Ali to nije obveza od strane stožera i nisam siguran da sve bolnice u Hrvatskoj to rade. Ali recimo, dakle, takve ustanove koje su rizične i te djelatnike bi trebalo testirati. Pa ne može taj test biti toliko skup i nenabavljiv. Zašto je fama oko toga? Evo, ja bih volio da mi neko da odgovor na to pitanje. Zbog čega toga nema? Da li se djelatnici koji rade u nekoj smjeni mogu staviti pod nekakav režim u tim domovima? Jer evidentno je da je virus u te domove gdje prijeti velika opasnost i gdje su rizični korisnici, su donesli djelatnici. Nije mogao donesti niko drugi. Ali nisu ti ljudi krivi. Em nisu imali opremu, em su uvjeti takvi. Zašto ih neko nije testirao? Također, tu smo se predlagali isto još restriktivnije mjere upravo u takvim ustanovama. I druga stvar koja je vrlo važna, to je vraćanje u funkciju zdravstvenog sustava. Dakle, pregleda za kronične bolesnike, pojačan rad, ali vidim evo da vlada u ovim mjerama to sada priprema i da to sada najavljuje i da će to sada krenuti. Po nama, mi smo to predlagali još prije 2 tjedna, ali evo, nikad nije kasno, jer imali smo velike liste čekanja i prije ove pandemije, mislim da su se sad produžile, ali treba intenzivno raditi na tome da se zaštiti zdravlje naših građana. Nemam više vremena, ali možda ću nastaviti još kasnije. Evo, hvala lijepo. Hvala i vama. Sada je na redu gospodin Mirando Mrsić ispred Kluba zastupnika HSS-a i Demokrata. Doista niste imali više vremena. Izvolite. Hvala lijepo. Ako ništa drugo, ova korona nas je naučila da peremo ruke i da brišemo površine. Predam, to je nešto što nama liječnicima je uobičajeno, ali dobro, sad cijela Hrvatska zna i ponaša se po tome. Žao mi je što je ovaj zakon, kao evo, imali smo prije isto zakon o mirovinskom osiguranju, dobio odbijenicu od vlade. Tu odbijenicu sam pročitao i moram reći da nešto nemuštije i prozirno nisam uspio pročitao. Očito da je u vladi, mogli su odmah odbiti onda kada je došao u vladu, ali su valjda cijelo vrijeme gledali način kako će to odbiti, jer ovo je nešto logično što su trebali prihvatiti. Sam
ravnatelj Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje je jasno izjavio da je trošak samoizolacije negdje oko 35 milijuna kuna i da će oni to naći unutar samog Zavoda za zdravstveno osiguranje, pa logično da će naći jer su prošle godine završili, ja mislim, sa preko 200, odnosno skoro 300 milijuna kuna plusa, što je plus u HZZO-u, ali je minus u bolnicama, znamo kako to izgleda, ali nominalno postoji plus, tamo je takav je kakav je, prema tome mislim da i ova inicijativa od strane kolega iz GLAS-a nije nešto što je Vlada trebala odbiti. Ja se nadam da će o tome biti razmišljanja i da će u budućnosti se te stvari riješiti, jer bit će još epidemija. Ono što sam rekao zadnji put i ministru Berošu, da bi trebao otpustiti svoje pravne savjetnike, jer su, dakle, Zakon o sprječavanju širenja zaraznih bolesti u Sabor donijeli na kraju, a trebali su, to je trebao biti jedan od prvih zakona, gdje je i u tom zakonu vrlo jasno bilo da kad je neko u karanteni da ima pravo naknadu od strane države. I jasno je bilo kada ima puno ljudi u samoizolaciji da će to biti problem za državu, ali sasvim sigurno da ovaj prijedlog GLAS-a je trebao naići na plodno tlo. Vlada se nije sjetila, kao što se sjetila zadnji čas za ovaj zakon. No, ono što će biti problem, što ćemo sada popustiti mjere i po prvi put ćemo vidjeti što su nam te mjere napravile u sustavu. Možda ćemo sada konačno vidjeti i koliko nas koštaju bolnice bez pacijenata, dakle samo sa hladnim pogonom. Dubrava je izuzetno dobar primjer toga i mislim da iz tog primjera sada možemo izvući vrlo dobre pouke. Jer Dubrava je bila centar koji je trebao zbrinuti sve one koji su zaražene sa koronavirusom, oni koji bi trebali ići na respirator, ona je bila poluprazna. Srećom, hvala Bogu da je bila poluprazna, ali eto, možemo sad proračunati koliko nas košta hladni pogon jedne bolnice koja nema pacijenata, ima samo osoblje. Drugi problem koji bi ja htio tu iskoristiti priliku da o tome pričam, je pitanje šta se desilo u zdravstvu, ono što se desilo u pobolu populacije u ovih mjesec dana. Da li ćemo zbog ovih mjera koje smo napravili imati veću incidenciju metastatskih karcinoma? Da li ćemo imati veću incidenciju kardiovaskularnih bolesti? Sasvim sigurno ćemo imati veću incidenciju psihičkih bolesti, jer ovo definitivno izaziva psihičke traume, vidimo danas i u Saboru. Prema tome, ja se nadam da će zdravstvena administracija vrlo brzo krenuti u istraživanje i reagirati vrlo brzo. Jer ako se pokaže da mi u ovih mjesec dana, umjesto otprilike oko 2000 malignih bolesti koje dijagnosticiramo, u tom periodu u cijeloj Hrvatskoj, ako smo i dijagnosticirali 1000, pa da smo i 1800 ili 1900, i opet tih 100 nismo, i tih 100 će doći onda već kada se bolest proširila. Prema tome, to je isto tako jedna cijena ove samoizolacije. Također bi bilo zgodno vidjeti koja nam je stopa smrtnosti u ovom sada periodu, kada su bile mjere izolacije, da li je ona povećana, da li je ostala ista, jer ne treba zatvarati oči da zbog ove situacije neki nisu htjeli ići u bolnicu, neki su imali problema do zdravstvene zaštite doći, bilo je problema i sa primarnoj zdravstvenoj zaštiti, primarna se na neki način zatvorila sama u sebe i jednostavno do doktora primarne zdravstvene zaštite je bilo vrlo, vrlo teško doći. To je isto jedna stvar koju bi zdravstvena administracija itekako trebala razmišljati. Ono što nas je spasilo u svemu ovome je Štampar. Spasilo nas je javno zdravstvo i Štamparovi postulati javno zdravstvo. Jer da nije bilo javnog zdravstva,
nisam siguran da bi ovako dobri rezultati u kontroli epidemije koronavirusom bili vidljivi u Hrvatskoj. Štampara smo pomalo i bili zaboravili, ja se sjećam, evo nedavno prije jedno dva mjeseca već je bilo je razgovora da je hrvatsko društvo ne može se bazirati na javnom zdravstvu, da mora biti privatno zdravstvo jer je privatno zdravstvo jedino efikasno i da će to spasiti hrvatsko zdravstvo i zdravstveni sustav. Ovo je pokazalo da bez javnog zdravstva mislim da ne bi uspjeli imati ovako dobre rezultate jer javno zdravstvo je, se temelji na novcima građana sa ciljem zdravlja građana, ono je neprofitno sa niskim cijenama usluge i građani ne osiromašuju. Samo napominjem jednu činjenicu da ako ste u Americi i dobijete koronavirus, završite u intenzivnoj njezi na respiratoru, vaš ceh će biti između 40 do 50 tisuća dolara. Ako i preživite takav teški oblik koronavirus infekcije, morat ćete proglasiti bankrot. 2/3 američkih građana će morati proglasiti bankrot jer neće moći platiti takvu njegu. Hvala Bogu, za razliku od Amerikanaca, u Hrvatskoj je ostao sustav koji je prije skoro 100 godina zamislio Andrija Štampar i tu ja ističem jedan vrlo važan od onih 10 njegovih postulata, jedan je vrlo važan, a to je da liječnik ne smije biti ekonomski zavisan od pacijenta. To ne znači da on mora imati manju plaću, ali to znači da pacijent njemu ne direktno ne plaća, nego za uslugu koju on njemu pruža. S druge strane je sustav očito uspio preživjeti sve reforme, počevši od Hebranga pa sa zadnje do Kujundžića, koji je sustavno uništavao javno zdravstvo. Ja se sjećam još vremena kada je gospodin Hebrang rekao da nam ne treba medicina rada, da je to potpuno bespotrebno, da je to tekovina socijalizma i svega osoba, pa smo sad pod kraj morali pod hitno pronalaziti specijaliste medicine rada jer je to nešto što u EU sasvim normalno da imate jednu takvu službu. U Hrvatskoj morali smo stvarati ponovo, ali sve ono dobre stvari koje su u toj medicini rada desetljećima se stvarale, bile su uništene tako jednim ishitrenim potezom. Tako i ovaj dio što se tiče samog javnog zdravstva i Zavoda za epidemiologiju, jasno je da privatnom biznisu i privatnom zdravstvu ne trebaju infektolozi, intenzivisti i ne daj Bože epidemiolozi jer oni njima ne trebaju, ne stvaraju im profit za njihove, dakle usluge ne trebaju velikom dijelu pučanstva. I jasno da privatni sustav neće ulagati u te kadrove, zato nam treba javni sustav i zato je ova korona epidemija pokazala svu dobrobit javnog zdravstva. To nam otvara još jednu diskusiju u budućnosti, a to je što ćemo sa javnim zdravstvom. To otvara isto tako same diskusije što ćemo mi sa hrvatskim društvom nakon ovoga, što će se dešavati sa Hrvatskoj, koje stvari ćemo morati mijenjati u odnosima na tržištu rada, u zdravstvenom sustavu, u svim drugim sustavima, jer neće ništa biti isto kao što je i nekad bilo, tako i za javni sustav je potrebno vrlo jasno usmjerenje u kojem pravcu je, ali mislim da nam je, hvala Bogu, ova epidemija dala jasan naputak, a to je da javno zdravstvo treba čuvati i osnažiti još više, jer to je zalog da zdravlje bude na prvom mjestu, da ono bude dostupno svima i da kad se razbolite ne morate dizati kredite da platite vaše liječenje. Klub HSS-a i Demokrata će podržati ovaj zakon, žao nam je što Vlada to nije napravila, ali ja očekujem da će vrlo brzo izaći nekakva izmjena pravilnika u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje koja Hvala. Će biti na tragu ovoga. Prelazimo na pojedinačne rasprave. Prva je gospođa Željka Josić, izvolite. Evo, zahvaljujem predsjedavajući. Meni je sad malo ovako iz ove perspektive ljepše vas gledati, moram to priznati. Evo, poštovane kolegice i kolege, mislim da smo se danas svi mogli usuglasiti oko činjenice kako je širenje koronavirusa u Republici Hrvatskoj dovelo u situaciju u kojoj se nikad Hrvatska nije našla do sada. I ja bih iz nekog mog, evo, osobnog
iz moje osobne perspektive mogla reći kako smo ipak na neki način ušli spremni i kroz ovo sve prolazimo timski i mogu reći solidarno. Što nas je dovelo naravno do toga da i ova krivulja rasta zaraze nema svoj eksponencijalni rast, nego da smo mi još uvijek u toj linearnoj fazi. Jasno, kako bi nastavili u ovom smjeru, potrebna je angažiranost svakog pojedinca, a vjerujem da su svi naši ljudi toga svjesni. I zato i ovaj zakon koji ste vi predložili, kako bi se povisile naknade za samoizolaciju za one osobe koje nisu bolesne, smatram ipak nedovoljno obrazloženim, a s druge strane pitam se biste li vi na ovaj način potaknuli i jednu novu i veću stopu bolovanja. Ja i sama radim u zdravstvenom sustavu i ono što sam ja primijetila do sada, da velika većina naših pacijenata se ipak pridržava mjera samoizolacije i da su oni u velikoj mjeri shvatili kako na taj način štite ne samo sebe, već i druge. Pa između ostalog i nas koji radimo u zdravstvenom sustavu, policiju, civilnu zaštitu, uslužne djelatnosti koje su nam u ovom trenutku dostupne. Ovim putem bih naglasila da samo u zdravstvenom sustavu u suzbijanju ove epidemije djeluje i bavi se time više od 70.000 zdravstvenih djelatnika, više od 7.000 policajaca, što se tiče civilne zaštite više od 5.000 volontera. Dakle, to je veliki broj ljudi koji zaista naši građani na ovaj način koristeći mjeru samoizolacije poštuju i sprječavaju da ih dalje zarazu širimo među njima. Iako se radi o virusu koji u ovom trenutku se još uvijek istražuje i za koji ćemo kroz tek neko vrijeme znati koje će imati posljedice, osobno smatram da na prvo mjesto uvijek treba staviti zdravstvenu sigurnost. Zato me malo iznenađuje da ste vi ovim prijedlogom zakona izdvojili samo postojeći trenutak i samo ljude koji su u ovom trenutku u samoizolaciji. I tome ste dodali donatore tkiva i organa. Ja ću vas samo podsjetiti da smo mi već u nekoliko navrata u ovom saboru razgovarali o trudnicama, o pronatalitetnim mjerama i u ovom trenutku spomenula bih da ovakvu naknadu od 4.250 kuna imaju također trudnice koje su na komplikacijama trudnoće. Sad ćete mi reći da, ali to je bolovanje. Osobno smatram, ne zato što sam ginekologinja, nego da toj skupini isto tako trebamo dati na važnosti, pogotovo u ovom trenutku. I ne mogu se složiti s vama u onom segmentu, vi ćete, kad ste rekli da dva tjedna samoizolacije je oko 2100 kuna. Da, je, to je malo, složit ćemo se. No, ove žene su više mjeseci na 4200 kuna. I zato trebamo razmisliti prije nego što donosimo ovakve prijedloge. Vjerujem da će neki od tih prijedloga u određenoj zakonskoj regulativi u nekoj budućnosti možda biti i prihvaćeni, možda u drugačijem obliku. Ali ono o čemu trebamo razmišljati o svim našim, o cijeloj našoj populaciji, a ne samo o trenutno izdvojenoj grupi ljudi. Zato bi ja spomenula da ono na čemu mi možemo temeljiti našu budućnost je i dalje da se educiramo o zaraznim bolestima, da moramo educirati našu populaciju o zaraznim bolestima, ne samo o koronavirusu, nego općenito o zaraznim bolestima i da naša budućnost i naše zdravlje se u stvari temelji na znanju koje mi imamo u Republici Hrvatskoj i samo ga trebamo usmjeriti u pravom smjeru. Gospodin Mrsić, replika. Kolegice Josić, rekli ste da je ovaj prijedlog zakona neutemeljen, pa bih ja vas pitao po čemu to mislite da je neutemeljen. Prijedlog zakona je vrlo jasan. Svi oni koji su u samoizolaciji umjesto ovih 2,5 trebaju imati onda puno, dakle 4, dakle punu osnovicu. Što je negdje otprilike umjesto 34 milijuna koja su potrošena do sada, negdje otprilike oko 70 milijuna kuna, što HZZO može podnijeti, pogotovo što će imati manje troškova, jer je manje pregleda,
manje je bolovanja, dakle sam HZZO će na rashodovnoj strani imati manje, doduše imat će manje i na prihodovnoj strani, ali Vlada je obećala da sve one koje je oslobodila doprinosa da će HZZO-u to nadoknaditi. Prema tome, HZZO ne bi trebao biti na ovoj, dohodovnoj strani, dakle na prihodovnoj u gubitku i ne vidim razloga zašto ste rekli da ovo nije utemeljeno. Odgovor, izvolite. Dakle, ja nisam rekla da je neutemeljen, nego sam rekla da nema dostatnog obrazloženja. A s druge strane, ako ćemo govoriti o tome da sad imamo samo izolaciju koju moramo platiti, ja ću vam samo spomenuti da taj isti HZZO koji ste vi spomenuli da je završio godinu sa 200-300 milijuna kuna u dobitku, je u plusu, pardon, isto tako te isti HZZO sad sva ta sredstva ulaže u zdravstveni sustav. Nemojmo zaboraviti da će i za travanj i za svibanj uložiti i u infektološku kliniku koja je u ovom trenutku bolnica u koju pristižu praktički svi naši pacijenti od onih sa blagim do onih sa teškim simptomima bolesti i gdje jedinice intenzivnog liječenja rade doista 24 sata na dan. Isto tako, spomenuli ste i bolnice i taj isti HZZO im nije smanjio u ovom trenutku limite, a vrlo dobro znate da limiti itekako ovise o tome koliko ćemo mi fakturirati. To su neke stvari koje ja osobno smatram da HZZO dobro radi u ovom trenutku i da sva svoja sredstva daje tamo gdje je to najpotrebnije, a to je zdravstveni sustav. Gospodin Đujić. Kolegice Josić, vi ste rekli da bi možda prihvaćanje ovog prijedloga povećalo broj novih bolovanja, s obzirom da su stara bolovanja smanjena, ja ne vidim tu nikakav problem po tom pitanju. I kad pričamo o financijama u HZZO-u, puno je manje pregleda danas, puno je manje rehabilitacija u zdravstvenim ustanovama, puno je manje onih stvari koje bolnice rade uobičajeno, onda HZZO ne plaća usluge koje bolnice trenutno ne rade, a smanjene su u velikom obimu. Tako da ja mislim da financije HZZO-a, neovisno o povećanoj aktivnosti zbog koronavirusa, nisu ugrožene, zato što su pale aktivnosti u nekim drugima i neke druge bolnice imaju smanjene prihode značajno, upravo zbog toga jer HZZO sada ništa ne refundira. Zbog toga mislim da ovo ne bi prouzrokovalo nikakve nove probleme. A što se tiče naknade trudnicama za čuvanje trudnoće, ja to podržavam. Pa o tome smo mi iz opozicije govorili ovdje kada smo raspravljali o rodiljnim naknadama prije 2-3 mjeseca i prošle godine i pretprošle godine. I to je ono recimo što moramo svi zajedno mijenjati, što bi bilo fair, da žene na čuvanju trudnoće imaju 100% plaću. To je moj stav recimo, 100% plaću. Odgovor, izvolite. Činjenica je da je u ovom trenutku hladni pogon ugašen, ali svi vrlo dobro znamo zašto je tome tako. No, ne mogu se složiti s vama da se ipak dio pregleda ne obavlja. Mi koji radimo u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti itekako komuniciramo sa svojim kolegama iz primarne zdravstvene zaštite kroz određene uputnice gdje oni traže konzilijarne nalaze liječnika iz bolnice. To koliko se može fakturirati, fakturira se naravno, ali pokušavamo naše pacijente doista zaštititi na način da budu što manje izloženi bilo kakvoj mogućoj infekciji. Hvala. Sljedeća rasprava, gospođa Vesna Pusić, izvolite. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče, gospodine tajniče, gospođo predlagateljice. Dakle, ja razumijem kolege iz HDZ-a koji sad tu moraju nešto izmisliti da brane ovaj stav Vlade da to odbije, ali dozvolite da nekoliko argumenata iznesem zašto to nije, što se Vlade tiče, ni politički, ni socijalno pametno da ima ovakav stav. Ne radi se ovdje o nijakvom velikom iznosu, obzirom na iznose koje smo izglasali u ovom Saboru na prijedlog Vlade u zadnjih mjesec dana. Stotine tisuća ljudi, stotine tisuća su se prijavili za one 4000 naknade da ne bi otpuštali poslodavci ljude, nego da drže se na toj nekoj plaći od 4000. Vlada je, kao što se sjećate, prvo predložila 3250 ili tako nešto. To se pokazalo premalo. To se pokazalo očito nedovoljno motivirajućim
i nakon toga je preuzela, ne samo da je povisila taj iznos da bi se motivirali poslodavci da zadrže ljude na radnim mjestima, nego je preuzela i još 1500 kuna na svakog tog čovjeka plaćati doprinosa. Dakle, očito je da kad je brojka dovoljno značajna i oni koji vrše pritisak dovoljno utjecajni, da onda novaca ima. Ali kad je brojka 13.600 i to su raštrkani pojedinci, dakle ljudi kojima je određeno da moraju provesti vrijeme u samoizolaciji, njihova društvena moć je nikakva ili tako slaba da se ne mogu za to izboriti. Drugi razlog zašto ne stoji ova argumentacija vlade i zašto mislim da je to i politički i socijalno nepametni stav je u ovoj krizi se pokazalo, mi smo tu donijeli, ja ne znam, ali svakako desetke i desetke zakona na prijedlog vlade koji je opozicija u većini, naravno uvijek imate lunatic fringe, ali u većini podržala. I stala iza toga pri punoj svijesti šta to znači za proračun, šta to znači za poslije, šta to znači za svaku sljedeću vladu, što to znači u krajnjoj liniji za PR ove vlade. Podržala je zbog toga što to je zdravorazumski. To u ovoj situaciji nismo pozicija i opozicija, u ovoj situaciji smo jedna grupa ljudi iz jedne male zemlje izabrani da tu sudjelujemo u nekoj politici i pokušamo voditi to u nekom pravcu da se zemlja oporavi, odnosno da kroz ovo teško razdoblje se stvori neki temelj iz kojeg ćemo se kad ovo završi, a pitanje je naravno kad će završiti, da li će završiti, mi svi nekako podsvjesno mislimo da će završiti tako da sve bude kao što je bilo i prije, a vrlo vjerojatno naravno neće tako završiti, ali da nekako imamo odskočnu dasku da krenemo dalje. Epidemiolozi po svijetu procjenjuju da je stvarni broj zaraženih od korone otprilike 10 puta veći nego što mi znamo na prosječnom ili što imamo podatke na prosječnom testiranju kakvo postoji u različitim zemljama. Kod nas to testiranje nije previše intenzivno, tako da možemo pretpostaviti da ima de facto barem 10 puta više ljudi koji su zaraženi. E sad, zašto bi neko koji je bio u kontaktu ili zna da je bio u kontaktu sa nekim ko je zaražen, a ako ga niko neće prijaviti, se prijavio da bude 2 tjedna u samoizolaciji i da nema šta za jest. Ovisno naravno o imovinskom stanju. Ima ljudi, nikom od nas to ne bi bio problem da dobije za 2 tjedna tih 2000 i nešto. Ali mnogim ljudima to je ozbiljan problem. I kad ima sve ove poteškoće koje ima, zašto da se prijavi da još i osiromaši u tom razdoblju, odnosno ne može sklopiti kraj s krajem u tih mjesec dana. Novci nisu veliki i mislim da je u mjerama koje je vlada poduzimala, a to je da pozitivno stimulira ljude da sudjeluju, da je ovdje samo zbog razloga opozicije to odbila. Oprostite. Gospodin Đujić vam replicira, pa možete nastaviti poslije, izvolite. Kolegice Pusić, upravo na kraju svoje rasprave ste rekli najvažniju stvar. Dakle, krivo je ovoga od strane vladajućih, ja bih tako rekao, gledat na ovu mjeru kao na nekakav trošak ili nedostatak sredstava. Ovo je mjera koja je nužna, dakle nužna zbog šireg broja ljudi, ne samo ovih 13.000 što ste rekli, nego ugroze koju ljudi svojim neodgovornim ponašanjem u jednu ruku ili brigom za svoju vlastitu egzistenciju u drugu ruku mogu prouzročiti. A u ovom hodu od ovih mjesec i pol, 2 dana, je ova mjera samoizolacije
za vladajuće čak postala u jednom trenutku i predmet strašenja. Pa sjećamo se one poruke našim iseljenicima od strane stožera i vlade, nemojte dolaziti doma za Uskrs u Hrvatsku jer ćete morati ovdje ostati 14-15 dana i nećete se moći vratiti u zemlju iz koje ste došli, a gdje radite. Dakle, to pokazuje uopće na koji Hvala. Način je ova vlada gleda u, na tu mjeru. Hvala. Ne kao na nešto nužno, nego kao Odgovor, na gospođa, nešto što je... Gospođa Pusić. Pa, sve mjere koje smo ovdje donosili, zašto smo ih mi podržali? Podržali smo ih zato što smo smatrali da one stimuliraju i poslodavce i radnike i različite segmente hrvatskog društva da surađuju u suzbijanju, odnosno smanjenju ili, ili kao što kaže izravnavanju one krivulje zaraženih, dakle u ovoj epidemiji ili pandemiji. Ovo je isto tako jedna takva mjera, samo puno, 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 puno jeftinija od svih onih koje smo do sada donijeli, a puno efikasnija nego što je trošak. Dakle, ne vidim zašto ne. Gospodin Ćelić. Hvala gospodine potpredsjedniče. Poštovana kolegice Pusić, ovdje se radi ipak od 14 dana i ne bih baš rekao da će građani osiromašiti za tih 14 dana. Kolegica Mrak-Taritaš je spomenula djelatnike benzinske postaje i ja bih spomenuo i djelatnike koji u trgovinama rade. Bojim se da oni, nažalost, ali je takva situacija, u Hrvatskoj ne zarade za 14 dana više od ovih 2125 kuna. Naravno da tu postoji prostora za ljude kojima je određena mjera samoizolacije, koji mogu od kuće raditi. Naravno, neki ne mogu, ali opet ne bih ja to tako dramatizirao. S druge strane, vi na neki način kao da indirektno stimulirate te ljude da se prijave u samoizolaciju, onda opet na neki način ulazimo u određenu zamku koja se događa u nama susjednoj zemlji gdje je predsjednik jedne države pred izbore obećao svim građanima po 100 eura. Hvala. Gospođa Pusić, odgovor. Vi smatrate da je samoizolacija obećanje 100 eura? Ja to zbilja ne vidim. Jer zašto smo sve ovo radili što smo radili ako nije ideja da se oslonimo na poštenu, inteligentnu prosudbu ljudi? Dakle, vi ćete njima oduzeti novce zato da se ne bi prijavili u samoizolaciju. Iskreno rečeno, ja bi rađe da ih 10% prevari u tom pravcu, pa da nisu trebali ići u samoizolaciju, nego da ih 10% prevari da ne idu u samoizolaciju, nego hodaju okolo i šire zarazu. Hvala. Sada gospodin Saša Đujić ima svoju raspravu. Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče, pa ja ću nastaviti evo, ovu raspravu koju smo sad započeli u pravcu u kojem smo krenuli. Dakle, ja mislim da je ovaj prijedlog zakona i ova mjera povećanja te osnovice nužna. I mislim da nije to samo ispravljanje nepravdi ljudi koji završe u samoizolaciji, nego upravo ovo. Ne da mi s ovom mjerom stimuliramo ljude da se prijave u samoizolaciju, nego sprječavamo da oni koji tamo trebaju biti radi vlastite sigurnosti, sigurnosti svoje obitelji, sigurnosti svih građana i okruženja, to uistinu budu. I da ne lažu o svojim kontaktima, o mjestu od kud su došli recimo prije uvođenja mjera, neki su se vratili u Hrvatsku neposredno prije nego je stožer odlučio da će se, da ljudi koji se vrate moraju ostati 14 dana tamo, pa onda nisu htjeli govoriti gdje su. Već sama činjenica da čovjek mora biti zatvoren u jednom prostoru sam, bez ikoga, 14 dana je dovoljno destimulirajuća, a kamo neke financije. Evo, mislim, sjećamo se, bilo je kolega u ovom visokom domu koji su bili u samoizolaciji. Srećom, oni ne ovise ovih 2000 kuna jer po zakonu imaju punu plaću, neovisno. Da su i neki su 4 godine u samoizolaciji u ovom visokom domu. Tako da tu nema tih problema. Ali su recimo kolege iz samoizolacije apelirali na vladu i recimo ministar Beroš je to prihvatio i rekao kao dobar prijedlog, a to je psihološka pomoć tim ljudima, jer su u ogromnom problemu, pa i građani koji nisu u samoizolaciji, koji se posljednjih mjesec i pol dana nisu mogli kretati svojih domova kako žele, i su došli u određene psihološke probleme.
Prema tome, nema tu da bi novci nešto motivirali ili ne bi motivirali. Dakle, ono što je bitno, da u fokusu ove mjere treba biti sigurnost građana. A sigurnost, ako neko mora biti u samoizolaciji, mora biti u samoizolaciji. Pa gledali smo isto stožeri u početku, sad više ni ne govore, je govorilo, danas smo uhvatili 30 i nešto pokušaja, odnosno pokušaja, kršenja samoizolacije. Pa je bilo oni koji su 5-6 puta učestalo kršili, pa su prisilno zatvoreni u neki objekt od strane vlasti. I to tako treba biti. Ali mislim da na ovaj način, ne s tim smanjenim sredstvima, zbog egzistencije, ljudi će lagati o svojim kontaktima. I ja ne mislim, kolega Ćeliću, da kad bi mi ovo povećali, da bi ljudi ovo što smo rekli, lagali bi neki, samo da završe u samoizolaciji, ali evo, pa ima tu instrumenti, pa gledamo isto, neki ljudi govore, bio sam u kontaktu, treba me testirat, pa onda vladajući kažu, ne ispunjavaš ona tri kriterija, stožer kaže, nemaš tri kriterija, nećemo te još testirati, nisi još, ti mora se poklopiti te tri stvari, tako da Andrija nam online, ovoga, ne Mikulić, nego ovaj digitalni, procjenjuje da li, da li ima potrebe za nekakvim mjerama kod nas, kad pišemo da li kašljemo, ne kašljemo, da nam curi nos, da li teško dišem, kratak dah i tako dalje, pa ja vjerujem da postoje instrumenti da i ako neko dođe i laže da želi biti u samoizolaciji jer želi dobiti novce, da bi neki eksperti iz stožera ili recimo Andrija procijenio, gledaj, ne moraš biti u samoizolaciji i nećeš dobiti ove 4000 kuna. I ja mislim da je to nije argument da se ova mjera ne prihvati. Mislim da to ne može biti argument i da je racionalno i logično da se ovaj prijedlog zakona prihvati još prije mjesec i pol dana i da bi to povećalo sigurnost kod naših građana. Ovako može neko biti ko treba biti u samoizolaciji, hodati okolo, širiti virus, a da ni ne zna, ili je to izbjegao zato što nije prijavio, a zato da ne bi pao neko, i ne pričamo mi sad, vi ste recimo kolega spomenuli neke koji rade za manji iznos od toga, pa onda kao neće ni osjetiti. Šta je s onima koji rade za 7-8 tisuća kuna, pa završe u samoizolaciji, odnosno moraju ići u samoizolaciju na 2. Njima je to na tih 15 dana, ono, dobit će u ukupnoj masi možda ako se vrati na posao nakon 15 dana nekakvih 3-4 tisuća, što je opet pola plaće. Ljudi imaju kredite, vi ne želite prihvatiti moratorij na kredite u godinu dana, recimo, prihvatili ste sad ova 3+3, ali ljudi imaju nekakve životne potrebe. I onda ih još ovdje udaramo na onom dijelu koji bi trebao biti interes svih naših građana. Tako da, ja mislim da je ovo dobro rješenje i da je ovo trebalo se prilagoditi trenutnoj situaciji. Pa kad ova pandemija i kriza prođe, ako ovo više ne bude potrebno, da onda napravimo izmjene pa to izbacimo iz zakona. Evo, tako ćemo morati cijeli niz zakona ponovo mijenjati, vraćati ih na početne pozicije. Tako da, evo, ja i klub SDP-a ćemo, još jednom govorim, podržati ovaj prijedlog zakona. Hvala lijepo. Nema replika, hvala. Gospodin Mirando Mrsić. Hvala lijepo, gospodine potpredsjedniče. Poštovane kolegice i kolege, ovaj prijedlog zakona me ponukao da u svojoj raspravi se dotaknem par stvari koje su vezane uz samu krizu izazvanu epidemijom koronavirusa. Jer očito da ništa što je bilo do sada neće biti nakon ovog korona krize tako. I vidi se da građani itekako vjeruju u javno zdravstvo i da će u javno zdravstvo trebati puno više ulagati nego što se ulagalo do sada. Da će mu trebati promijeniti smjer, a to znači da u primarnoj zdravstvenoj zaštiti se odmaknemo od ovog smjera koncesije i vratimo se prema domovima zdravlja. Je samo da spomenem da nakon što su srušeni tornjevi blizanci u Sjedinjenim Američkim Državama, niko uopće nije postavljao pitanje ulaganja sredstava u borbu protiv terorizma. Tako i sada nakon korona krize neće niko uopće postavljati pitanja o ulaganju u zdravstveni sustav, nego to će biti nešto što će vlade pod pritiskom građana morati napraviti. Stoga već sada treba razmišljati na koji način naše javno zdravstvo unaprijediti i napraviti ga još puno efikasnijim nego što je do sada. No, ova korona kriza će još donijeti niz stvari kojima nismo svjesni u ovom trenutku. Na neke stvari nećemo moći utjecati,
ali na neke stvari ćemo moći utjecati i ono što se postavlja pitanje za sve nas u ovoj sabornici i za hrvatsko društvo je koliko smo mi spremni da te stvari mijenjamo i da mijenjamo naše društvo da postane efikasnije i da iz ove korona krize izađemo jači nego što smo bili, a ne da idemo putem jedne krize koja bi trebala biti po nekim procjenama gora nego ona ekonomska kriza 2018. Naime, sada se vidi da ćemo se morati fizički distancirati jedni od drugih. Ja ne volim ono izraz socijalno distanciranje jer čovjek je socijalno biće, društveno biće, mislim da je fizičko distanciranje jedan od boljih naziva za ono što nas čeka. Pitanje je koliko možemo transformirati naš obrazovni sustav da idemo sa učenjem od kuće. Probali smo sada u osnovnom obrazovanju, ali je pitanje je za sve nas da li smo spremni da to unaprijedimo, da omogućimo na takav način onda svima visokoškolsko obrazovanje, online obrazovanje. To je nešto što je recimo u zapadnim zemljama već dosta razvijeno. Ova korona kriza je pokazala još jednu stvar, a to je rad od kuće, što je u Hrvatskoj bilo nezamislivo od prije dva mjeseca da se radi od kuće, i otvorila je pitanja koja su vezana uz radno zakonodavstvo na koje ova Vlada još nije dala jasne odgovore, ali u budućnosti očito da će se sve više raditi od kuće i da ured ovakav kakav je više neće postojati u ovakvom obliku. I da sva kreativnost i efikasnost može izvirati iz rada od kuće, da ne treba ured da to, da budemo u uredu, da te svoje sposobnosti i znanja ispoljimo. Sve su to stvari koje nas sada čekaju u budućnosti. Čini mi se da se ova Vlada više bazirala na ove prve efekte korona krize, zdravstvena kriza pomalo odlazi i ona će ostati u ovom obliku, s time da ja očekujem da će kolege epidemiolozi svoje postulate u određenom dijelu revidirati. To se vidi sada i prema izvještajima iz drugih zemalja, jer očito da smo mi na ovu krizu reagirali mjerama koje su bile mjere 918. godine, ipak društvo je drugačije nego 918. i ove mjere izolacije, načina izolacije, kako izolirati ljude i spriječiti širenje virusa, vjerojatno će se revidirati, vidi se i po ovom sada popuštanju mjera, ali bi Vlada trebala razmišljati puno dalje od ovih prvih efekata, jer ovo sasvim sigurno će promijeniti hrvatsko društvo i hrvatsko društvo će biti drugačije nego što je bilo prije korona krize, ali ne bih želio da zbog toga budemo lošije društvo nego što smo bili, nego da budemo bolje društvo. Hvala lijepo. Hvala i vama. Gospodin Ćelić želi replicirati. Hvala gospodine potpredsjedniče. Poštovani kolega Mrsić, ja se slažem s vama da treba ulagati u javno zdravstvo, i to je poput recimo ulaganja u osiguranje automobilsko, životno, te kad se nešto dogodi onda ga možete aktivirati, tako je i sa javnim zdravstvom koje je nažalost proteklih 30 godina bilo na neki način minorizirano, i tu se može razgovarati i o ulozi domova zdravlja i imunološkog zavoda. Dakle, vjerujem da će nakon korona krize uloga javnog zdravstva ne samo u Hrvatskoj nego i na globalnoj razini biti veća i da će političari koji donose odluke biti svjesni da treba više ulagati. A ovdje bih spomenuo dakle i pitanje zaštite mentalnog zdravlja u zajednici, koje je isto tako u Hrvatskoj zapostavljeno, dijelom i zbog nedostatka domova zdravlja, i vjerujem da će uloga dakle tih stručnjaka koji se bavi mentalnim zdravljem i nakon ovoga razdoblja biti puno značajnija. Odgovor, izvolite. Hvala lijepo. Gospodin Ćelić, mi smo liječnici, pa razumijemo te stvari. Sasvim sigurno da mentalno zdravlje će biti jedan od važnih elemenata, i meni je žao što smo mi u Hrvatskoj uništili one dispanzere za mentalno zdravlje, što su bili u domovima zdravlja, koji su bili u principu najefikasniji način brige o mentalnom zdravlju, jer znate, otići u Vrapče
ili otići baš na Rebro pa u podrum, pa je to, ljudi su skeptični prema tome, a ovdje je bio to vrlo elegantan način. Ja se nadam da, evo koristim priliku da, s obzirom da ste vi u HDZ-u, da upozori na jednu situaciju koja se sada na Rebru javlja, a to je zbog nemogućnosti prostora jer Jordanovac treba seliti, navodno se iseljava cijela klinika za psihološku medicinu, što mislim da nije dobro. Jer izgradili smo taj sustav, on je važan i za branitelje i za mentalno zdravlje branitelja, pa evo, ja se nadam da ćete vi iskoristiti vaš utjecaj u HDZ-u da se to ne desi. Jedanput kad se iseli, više se nikad neće vratiti i uništit ćemo taj dobar dio brige o mentalnom zdravlju. Hvala. I sada će na kraju gospođa Anka Mrak-Taritaš u ime predlagatelja dati završnu riječ. Izvolite. Hvala lijepo, ja neću iskoristiti ovo sve vrijeme, ali nekako moram se zahvaliti svima vama koji ste sudjelovali u raspravi, nije nas bilo puno, ali rasprava je uvijek bila korisna i uvijek je treba biti. Ova situacija sa koronavirusom će nas zasigurno promijeniti. Oni će donijeti promjene u našim životima i u načinu življenja. Ja sam arhitekt i pred jedno 20 godina sam dobila knjigu od jedne kolegice iz Australije. Knjiga je bila o gradovima budućnosti. Kako će izgledati gradovi budućnosti, a bio je zapravo definirana kako će se zgrade stambene graditi i bila je pretpostavka da će u budućnosti zgrade ne samo morati biti samoodržive u smislu energetskih elemenata, nego da će ljudi živjeti u tim zgradama sa minimum kontakta sa drugima. Jedan od razloga je bilo bolesti koje neće se moći kontrolirati, a drugo je bilo da mora imati stanove u kojem možete raditi, stanove u kojem možete imati svu dostavu hrane, što je pre 20 godina još bila ideja koja je bila nemoguća, da imate stambene zgrade koje imaju zajedničke prostore, ali koji se pojedinačno koriste u smislu teretana i u smislu jednako tako nekakvih kulturnih potreba. Ja sam pre 2 tjedna gledala recimo jednu odličnu kazališnu predstavu doma. Spojila sam si kompjuter na televizor i gledala odličnu kazališnu predstavu doma, ali sam žalila za tim što to nisam gledala u kazalištu. Ja sam tad, moja prva misao je bilo, Isuse, što sad ja to čitam? To za mog života, neko drugi će u nekom drugom životu planirati takve gradove i takve zgrade. Ja se nebrojeni broj puta sad sjetim za ove doba, ove pandemije, te knjige. Jer točno to što je tamo pisalo, mi živimo, ali ne uvjetima koji su pripremljeni za to, nego svoje uvjete prilagođujemo. I nekako zaista iza ovog nećemo ostati svi isti. Nešto će se promijeniti. I vraćam se na ovaj naš prijedlog. Dakle, vlada se odlučila prvo štititi zdravlje ljudi. Švedska se odlučila za drugi model. Kao prvo u Švedskoj žive Šveđani. Pa je onda su neke stvari malo drugačije moguće. Oni imaju u ovom trenutku negdje oko više od 2000 mrtvih, njih ima 10 miliona, nas ima 4 miliona, dakle ima ih, ajmo reći, 2,5 puta više, imaju 2000 mrtvih. Zamislite da na jednu, i to možete, na jednu malu zemlju kao što je Hrvatska, koja bi posljedica to bila? Ne samo u smislu nekakvih izgubljenih ljudi, ali u smislu naših psiha, života iza toga. Dakle, mi smo se odlučili čuvati živote ljudi i iza toga smo odlučili pomoći gospodarstvu. U smislu čuvanja života ljudi je baš ovaj naš prijedlog. On je razuman, on je odgovoran i on je nužan. Neću stvarno dužiti, svima je već na kraju dosta. Meni je žao što se vlada odlučila ne prihvatiti ovaj prijedlog. Žao mi je što će, kad će biti glasanje, se neće, odnosno većina ga neće prihvatiti jer znamo kako je glasanje. Moja mama ima jednu uzrečicu koju vrlo često koristi, a to jesam ti ja rekla. Meni to ide strašno na živce, jer svaki put ponovim sve ono što je ona meni već rekla, onda ona kaže jesam ti ja rekla. I ja za kraj samo mogu reći jesam vam ja rekla, doći ćete na ovo. Hvala lijepo.
Hvala i vama. Zaključujem raspravu i glasovat ćemo kada se steknu uvjeti. Sad samo da vam kažem što ćemo u srijedu imati. U petak, sutra, izvješće o provođenju Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina i o utrošku sredstava osiguranih u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2018. i onda izvješće o radu Nacionalnog vijeća za provedbe strategije suzbijanja korupcije za razdoblje od 15. rujna 18. do 15. srpnja 19. godine. Doviđenja, hvala. Interesantno, ne?